Dobro. Ko što smo najavili, danas zaključujemo našu pod temu molitve za umrle, to jest molitva za umrle. Dolazimo do onog dijela s kojim smo i započeli, a to je da je Isus Krist u duhu ili oživljen duhom, 1 Petrova 3.18 pa onda 19, sišao i propovjedao duhovima koji su bili u tamnici. I onda 1 Petrova 4.6 kaže da se i mrtvima propovjedalo evanđelje, da budu suđeni kao ljudi s obzirom na tijelo, a po Bogu da žive duhom. Ja se pitam, hvala ti Isuse, da li se i u današnje dane može u duhu sić i propovjedati duhovima koji su u tamnici? Što vi mislite? Ja mislim da može, hvala ti moj dobri Isu, ako si u duhu. Oživljen duhom, 1 Petra 3.18, je sišao i propovjedao duhovima koji su bili u tamnici. Hvala te Isuse. U tamnici i dan danas ima jako puno duhova. Evanđelje isto, to je vječno evanđelje očeve bezgranične ljubavi prema svoj njegove djece. Hvala te Isuse. I dan danas se također silazi u duhu u tamnicu i propovijeda se evanđelje. A još ako se sjetimo da Isus sam rekao u Ivanu 14.12, onaj koji vjeruje u mene, on će činiti ista djela kao i ja i veća, jer ja idem k Ocu. Hvala ti Isuse, pa ako je Isus išao u duhu u tamnicu, je li možda i mi možemo u duhu ići u tamnicu ili duhom u tamnicu? To je naša današnja tema i da mi vidimo kako se onda evanđelje propovijeda duhovima koji su u tamnici i s kojim učinkom. Mi imamo poglavlje na tu temu u knjižici broj 29, što je knjižica Ljudska molitva za neiskupljene duše u onostranom. Mi imamo poglavlje koje se naziva Proglašavanje evanđelja izgubljenim dušama u onostranom. To su duše koje su u tamnici. I onda i sljedeće poglavlje, mi ćemo čitati iz oba poglavlja danas, dovoljno vremena ostavljamo za to, zato izbjegavamo onu uvodnu riječ, znate, kako doći do istine, kako prepoznati lažnu ili istinitu doktrinu, da bi se mogli zadržati više ovdje, da bolje ovo razumijemo. I onda ima poglavlje koje je sljedeće poglavlje, postoji spasenje iz bezdana, ali nikad bez Isusa Krista. To je ono što duše u onostranom također trebaju znati. Jedna od naših duša koja se krstila u duhu svetome, to znači da je sad u duhu i u istini, kad je u viziji ili kad je duh na njoj, jer to je jedan od darova duha. Crkva to ne zna, jer ne razumiju što to znači. U 1 Korinčanima 12.10 on kaže da je jedan od darova duha dar razlučivanja duhova. I vi pitajte njih u crkvi što to znači i oni ne znaju što to znači. Dar razlučivanja duhova je dar vizije ili dar gledanja ili promatranja duhovnih bića u duhovnom svijetu, što uključuje Isusa, anđele, razne vrste, umrle duše u paklu ili na nebu, hvala ti Isuse, a time i duhove u tamnici. To je dar razlučivanja ili promatranja duhova u duhovnom svijetu kako duh hoće, jer sve to čini 11. stih 1 Korinčana 12.11, sve to čini jedan te isti duh kako on hoće. A volimo te Isus. Prema tome, kad on hoće, on tebi može otvoriti oči da vidiš u duhovni svijet i to je poznato u crkvi. Hvala ti Isuse. Kenneth Hagin osobno je bio pozvan od Krista u tu službu kad mu je otvorio oči u duhovni svijet i dao mu je taj dar i onda mu je objasnio točno što to znači i od tad nadalje kad je u duhu i on funkcionira u tom daru i onda je, jer on ima i dar
iscjeljivanja, što je uključivalo nekad i zle duhove bolesti koji su stajali iza bolesti, uključivalo je i oko na oko kontakt u duhu sa duhovima koji su tlačili čovjeka, s kojima bi se on onda obračunao u ime Isusa Krista po vlasti kojima. To bi bilo kao dar riječi znanja, samo vidljivim putem, ne putem riječi, i na taj način bi njegova služba bila uspješnija. I onda je on, nije jedini, ali evo koristimo njega, on je sjajan primjer, jer je osobno od Krista bio uveden u to. I onda je on naravno mogao vidjeti, on je mogao vidjeti duhove, on je mogao vidjeti umrle duše. Recimo, njega jednom Krist spremio i vidio svoju sestru koja je umrla od raka. Hvala te Isuse, i volimo te Isuse. Prema tome, kad Krist hoće, on nama može otvoriti duhovne oči, i onda mi možemo vidjeti u duhu. Isto tako, s obzirom da naš duh, naša duša, naš duhovni čovjek jest u duhovnom prostoru, u tom prostoru su drugačije zakonitosti nego u ovom našem prostoru, pa prema tome duše mogu biti prenešene na razna mjesta u trenutku. I stoga one mogu, i to nije naravno jedinstven slučaj, nego to je moguće, one mogu biti prenešene ili gore ili dolje. Kenneth Hagin je 3 puta umro na smrtnoj postelji, 3 puta je umirao u tijelu, izlazio iz tijela i svaki put se vratio, ali sva 3 puta je propao u najcrnje dubine pakla. Pa onda prema tome on zna da nije tijelo, i on također zna da duša izlazi iz tijela, i on također zna da nije dovoljno biti član crkve i religiozan, jer on je na putu u pakao dok ga je mrak gutao, vikao, ja sam kršten u vodi, ja sam član crkve, ali ništa se nije dogodilo dok nije predao život Isusu. Prema tome, mi možemo ići dolje u duhu, možemo i gore. Recimo, Pavle drugim Korinčanima 12:1-4, bio on kaže, znam čovjeka, ali to je on sam, to se svi slažu, koji je bio podignut u duhu, u tijelu ili van tijela, očito u tijelu nije, jer je tijelo nesposobno ići tako fizičko na nebo, on je bio podignut na 3. nebo. Ovo vam povezujem čisto da pomognem onima koji ovo slušaju, a ne razumiju pisma, ne razumiju prirode stvari, i onda misle, ako to nisu čuli kod sebe u crkvi, da to ne postoji. Ali ja ću se poslužiti Isusom i riječima Kenneth Haginu, hvala ti moj dobri Isuse, koji je mislio da on zna sveto pismo, on ga zna, drži se pisma, pročitao ga još u to vrijeme na početku, već 150 puta, mislio da sve zna, onda me Krist nešto citira, on je to prvi put čuo, iako je čitao. I on je njima rekao, sinko, ima još puno toga u mojoj riječi što ti ne znaš. A volimo te Isuse. I tako ovi učeni, oni misle, zato što su se malo pogledali sveto pismo, da oni sve znaju. A volimo te Isuse. Čak ni slovo nisu u stanju popamtiti, tamo sve sagledati. A kamo li ono što je u slovo, neistražive, neistražive božanske dubine. Nije li tako? Hvala ti Isuse. I volimo te Isusa, i volit ćemo te još više. Pa kaže, znači, mi sad idemo da mi vidimo kako se propovijeda, kako se propovijeda evanđelje duhovima koji su u tamnici. Mi sad imamo sliku i ton, hvala ti Isuse, a mi onda znamo po tome i po tome što je objašnjeno, na koji način naše molitve i naše riječi evanđelja djeluju na duše koje su u tamnici, i na koji način se oni oslobađaju. Jer evanđelje te oslobađa, bio ti ovdje u tamnici duha ili bio ti tamo u tamnici duha. Jer evanđelje isto, ono zauvijek radi, ono je uvijek isto. Hvala te Isuse, i volimo te Isuse. Pa kaže, molim u jezicima. Nekad je molitva duža, nekad kraća. Spuštam se u mračne predjele gdje su ćelije kao zatvorske u duhu. Ponavljam, spuštam se gdje su ćelije kao zatvorske. To su duhovi koji su u tamnici. Sa lijeve i desne strane i prolazim hodnikom, molim i blagoslivljam sve duše, zovem ih da čuju riječ. Ona je podučena pa zna što treba s njima raditi. Ispred mene jedan anđeo, iza mene još jedan, a sa strane moj, koji su uvijek sa mnom u ljudskom obliku. Ispred nas kamene crne stepenice, ja zazivam Isusa, hvala te Isuse. Spuštamo se dolje i tu je mnoštvo duša. Vatreni vodopad se slijeva meni s lijeve strane i oni su uznemireni.
tumaraju naokolo, a čim su me vidjeli su stali na mjesto. Kažem, dolazim u ime Isusa Krista, stanem u krug, a anđeli su stali oko duša kao da su straže čuvale. Hvala ti Isuse. Još je bilo anđela dolje prije nego smo mi sišli. Ovi su baš bili stražari. Stala sam na sredinu i tu je bilo osvjetljeno. Krenula je riječ i zamolila sam Isusa neka svaka riječ bude izgovorena u njegovoj sile. Govorila sam im o Isusu, zašto žrtva, zašto razlog njegovog dolaska. Hvala ti Isuse, tko je on i na što nas poziva. Tad sam već hodala u krug i gledala u sve njih. Dok sam govorila, jedan je puzeći došao do mene i dodirnuo mi nogu. Ja se sagnem, položim ruku na njega i kažem, blagoslovio te Isus Krist, Otac naš, pusti ljubav u sebe. Zazivam milosrđe za ovu dušu i on se trese i plače. Ja nastavljam s riječju i govorim, zar ne vidite u kojoj ste tami? Pričam o dvije najveće ljubavne zapovjedi. Ljubi oca svoga, Boga, vidljivoga sad u Isusu, svim srcem, umom, dušom i tijelom svojim i ljubi svoga bližnjega kao samog sebe. Mislim, vidi se da je podučena, razumijete? Hvala ti Isuse. I volimo te Isuse. I ljubi svoga bližnjega kao samog sebe. Dodajem mjeru kojom mjerima i napominjem zašto je to bitno. Dalje govorim zašto trebaju zazivati Isusa i priznat ga kao božanskog otkupitelja i spominjem da svatko tko dolazi i ne govori o žrtvi i spasenju i ne propovijeda evanđelje nije od ljubavi, znači od protivnika, od ljubavi velikim slovom, od protivnika je. Pažnju me privlači jedna duša koja želi biti oslobođena, vidno ukazana. Stoji kod stepenica i kaže, gol sam. Srami se, a ja mu priđem i kažem, svi smo mi goli ispred oca i ništa nije skriveno pred njim. Sve je razotkriveno. Pustite ljubav nek zavlada i upalite iskru ljubavi u sebe. Pomozite jedni drugima čineći dobro. O, hvala tebi, moj dobri Isuse, ovo je točno po uputama. Sad mi prilazi sotonski stražar, tipični vrag, onako crven, rogovi, izobličen i traži da odstupim i odem, a ja mu kažem, slušaj, hvala ti Isuse, ti odstupi u ime Isusa Krista i pusti me da govorim u miru, a ti imaš priliku isto pustiti ljubav u sebe i promijeniti se. Na što se on okrenuo i otišao sjest desno od stepenica. Onako u pozadine cijelo vrijeme je promatrao. Tad se spustila još veća sila i ja zahvaljujem Isusu i hodam u krug i gledam te duše i kažem, njegova riječ je istina. On je vaš voljeni otac i neće nikad podbaciti. Odjednom duše iskaču, osvjetljene su, obučene u kožu i gole, trče stepenicama gore, a ja počela plakat i srce mi toliko udara da bi iskočila. Ja u plači smijeh i vičem, hvala ti Isuse. Više nisam ništa mogla reći, jer je to toliko silno bilo i svi su to vidjeli. Blagoslivljam ih sve i odlazimo gore i zastanem i pogledam u sotonskog stražara. A on spustio glavu dolje, nije imao što za reći. A hvala ti Isuse. Dalje se radnja odvijala gore kad smo ja i Isus blagovali za kamenim stolom, ali to nije naša tema. Hvala ti Isuse, volimo te Isuse i volit ćemo te još više. Idemo se pomoliti pa idemo na objave. Naša današnja tema, glavna tema koju smo pripremili, s kojom zaključujemo našu pod temu, a to je molitva za umrle ili čin spasenja Isusa Krista važi za duše u bezdanu, važi za vječnost, važi za prošlost, sadašnjost i budućnost. Dok se sve duše ne iskupe i mi možemo sudjelovati u tom činu, hvala ti Isuse, kroz našu molitvu, kroz naše predavanje evanđelja misaonim putem dušama u bezdanu, hvala ti Isuse, tema s kojom ćemo mi završiti ovu pod temu i to u velikom stilu i volimo te Isuse. Otvorite srca, ovo je bitno jer oni moraju čuti poruku spasenja. Nema spasenja i izbavljenja bez Isusa Krista.
Hvala ti Isuse, Kolosanima 1.13, On, Otac nas je izbavio iz vlasti tame. Jao je, hvala ti Isuse, i prenio u kraljevstvo Sina ljubavi svoje, 14. stih, po kojim imamo otkupljenje po njegovoj krvi, otpuštenje grijeha. Ja se pitan, ili ta ljubav važi za vječnost? O, volimo te Isuse, važi. Ljubav je vječna, mora važi za vječnost. I hvala ti Isuse, i volimo te Isuse. Hvala ti Isuse, i volimo te Isuse. Hvala tebi Oče na čistoj istini, gdje ti nama točno kako si objavio Ivanu 16.25 govoriš o sebi, o tvojoj bezgraničnoj ljubavi koja nikad ne staje, nikad ne odustaje, nikad ne jenjava otvoreno. Hvala ti, tako da te možemo spoznati onakvim kakvim doista jesi, kao čistu savršenu ljubav koja brine i skrbi za svoju djecu, koja im je bezgranično naklonjena, nikad ih ne ostavlja, i što nisi onakav kakvim te ne prikazuju zaslijepljeni učitelji u crkvama. Hvala ti strogi sudac koji jedva čeka kazni svoju djecu. Hvala tebi Oče što te mi poznajemo u ljubavi, što se možemo zaljubiti u tebe, i volimo te, i volit ćemo te još više u Kristu Isusu i u njegovom presvetom imenu. I hvala ti na objavama čiste istine o tvoj bezgraničnoj ljubavi, jer ta ljubav doista osvaja. Hvala ti Oče. Ja se molim da svaka riječ bude zgodna u duhu te tvoje ljubavi, da svako srce osjeti ljubav, pogotovo oni koji su zavedeni lažnom doktrinom o vječnom prokletstvu, na koju se veže lažna doktrina o tome da su molitve za umrle isprazne. O, hvala ti Oče, neka to dodine njihova kamena srca, obmanute umove, neka se probije u dubinu duše, neka tamo dotakne tvoga duha koji će objaviti isto. Hvala ti Isuse, to je moja molitva za sve ovdje i za sve koji slušaju. Neka bude svaka riječ izgovorena na svo, na svjetlo čiste istine u božanskoj mudrosti. Hvala ti Isuse, tako da svima budu jasni ovi međuodnosi i procesi koji jesu rukovođeni tvojim vječnim zakonima ljubavi, koji bi trebali biti upisani u srca svih onih koji vjeruju, po jasnim riječima iz Hebreja 8:10-11, i hvala ti Isuse, Hebreja 10:16. I neka bude zgodna u sili duha svemogućeg Gospoda da ruši sve sotonske utvrde što su lažne doktrine, sve ono ljudsko oholost i mudrovanje koji se protivi istinskoj spoznaji tvoje ljubavi, tako da riječ života, riječ ljubavi može prodreti u njihova srca kao u dobru zemlju i tamo ostvariti onaj željeni rod spoznaje tvoje ljubavi, i onda odluke za ljubavi. Hvala ti Isuse, i onda istinskog preporoda duše zbog čega mi živimo na zemlji. I hvala ti Oče u Kristu i po njegovom presvetom imenu, tako će i biti. Amen. Dobro, znači Isus osobno je u duhu. Jel kaže da je sišao u duhu? Sasvim izvjesno, 1 Ivanova 3.18, da je sišao je u duhu, i to u tamnicu, i tamo je propovjedao evanđelje, i to mrtvima. Hvala ti Isuse. Tako da bi, premda su suđeni po tijelu, oni mogli biti živi po Bogu duhom. Ja se pitam da li je to moguće danas. Sasvim izvjesno. Sasvim izvjesno. Hvala ti Isuse. I On očekuje da mi isto u duhu silazimo u ljubave k onima koji su u tamnice, i da mi njima donesemo evanđelje spasenja i izbavljenja, radosnu vijest o tome da Spasitelj, hvala ti moj dobri Isuse, Isus Krist, uvijek čeka raširenih ruku, prihvati svako svoje izgubljeno dijete, i da se to neće promijeniti do vječnost. O, hvala ti Isuse. Ali mi njima moramo tu poruku donijeti. Mi smo ti. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. I to je uloga koju mi imamo kao crkva, da sudjelujemo u činu iskupljenja i spasenja. O, hvala ti se, i blago onima koji su ovo ne sablazni, nego budu dionici te milosti. Pazi što kaže u Efežanima, hvala ti moj dobri Isuse, 3.10. Sad se po crkvi objavljuje poglavarstvima i vlastima na nebu. Sad se po crkvi objavljuje poglavarstvima i vlastima na nebu mnogolika Božja mudrost. O, hvala ti po vjekovnom naumu koji izvrši u Kristu Isusu, Gospodaru našemu.
Znači, mi možemo propovijedati na nebu, nije li tako? Ne samo, mi imamo na zemlji moć i vlast u duhovnom prostoru. O tome on govori u Mateju 16, 19 i 18, 18, jer on kaže za crkvu, što god svežete na zemlji, bit će svezano na nebesima. Vidi, ona je njima sišla, ona je njih svezala, ona zna koju vlast ima u Kristu Isusu. Mogu se demoni slikati, frigat, hvalati, moj dobri Isus, svi moraju odstupiti u ime Isusa Krista. Nije li tako? I isto tako kaže, što god odriješite na zemlji, bit će odriješeno na nebo. Jel tako? A ovdje kaže da možemo propovijedati mi crkva onima poglavarstvima i vlastima na nebu. Ohva, ja se pitam ili mi možemo propovijedati nešto i u tamnici. Možemo sasvim izvjesno. O, hvala ti Isuse. Mi imamo puno veću vlast nego to mislimo, nego sanjamo i žudimo, ali ipak je ta vlast naša, jer mi možemo sve što može on. Onaj koji vjeruje u mene činit će ista djela kao i ja, jer ja idem Ocu još veća. Ivan 14:12, hvala ti Isuse, i to u moje ime. Jer kad se to ime spomene, sve uzdrhti na nebesima i na zemlji i ispod zemlje. I mi imamo pravo na to ime, mi smo jedan duh s njime, po 1. Korinčanima 6:17, odjenuti u Krista, po Galaćanima 3:27, i kad se mi njima spustimo u tamnicu, tresu se tamnice. O, volimo te Isuse. Bez obzira vidjeli mi to ili ne vidjeli, mi hodamo u vjere. Ako on nama otvori oči što može, može, kako on hoće. 1. Korinčanima 12:1, to sve čini jedan te isti duh, govori o 9 darova duha, to sve čini jedan te isti duh koji dijeli svima kako on hoće. Ja se pitam, je li on može nekome otvoriti oči ako hoće? A volimo te Isuse, a? Volimo te Isuse. Ajmo mi vidjeti da našimo laganica, ja hoću ovu temu zahvatiti isto kako treba. Zato nema onog uvodnog dijela o čisto istinu, ovo je baš bitno. Idemo po redu. Pročitat ćemo dvije objave iz poglavlja proglašavanje evanđelja izgubljenim dušama u onostranom. Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. I onda jednu ili dvije iz ovog poglavlja zadnjeg, da je ima izbavljenja iz bezdana, ali nikad bez Isusa Krista. Pazi, i to je ono, znači ima izbavljenje iz bezdana, ali nikad bez Isusa Krista. I to je ono što duše u onostranom također trebaju znati. Znači, mi ih možemo pozvati, mi ih možemo to proglasiti, a patnja koju oni trpe tamo ih je pripremila zato da im se srca omekšaju, da žude za istinom. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dakle, objava 5417, predavanje evanđelja sirotim dušama. Ja hoću da svi razumiju da duše koje su na zemlji propustile čut poruku o spasenju i izbavljenju kroz Krista Isusa, ili su je čuli, a nisu je prihvatile, to isto moraju tamo napraviti, jer bez njega nema izbavljenja iz vlasti tame, a svako palo biće, znači pali anđeo, jest u vlasti tame, i iz te vlasti se neće nikad izbaviti bez Isusa Krista, to je da ga spozna i prizna i donese odluku za suživot s njime. Nijedno ostaće u tame, ali ta tama na njih djeluje stimulativno, jer pate i hvala ti Isuse, i onda ta patnja koja se povećava, što je njihov otpor veći, omekša je njihov otpor, oni počinju žude za olakšavanje te patnje i počinju tražiti izlaz, i tu se otvaraju za upliv mudrosti. Hvala ti moj dobri Isuse sa strane, koji sa sobom upliv mudrosti ili svjetla donosi i ljubav, i oni to osjećaju blagotvorno ili ublažujuće, i onda se oni okreću k onima koji o njima misle s ljubav, i onda su spremni za poduku. Jel razumijete koji je naš zadatak? To je naš zadatak. Predavanje evanđelja sirotim dušama. Predavajte sirotim dušama evanđelje. Kako? Misaonim putem. Što to znači? To znači u mislima. Naše misle se protežu izvan naše lubanje. Znači, nisu one samo unutra, ako je ovo naša glava, one se ne idu samo do ruba i onda se onako vrte u krug, nego one idu, ovo je samo prividno ograničenje, ali duhovna strujanja naših misli, ona idu dalje. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ne znate koliko blagoslovljeno možete djelovati na njih koji su nesavršeni ušli u onostranu oblast. Jer ono što nisu prihvatili na zemlji, mora im se približiti u onostranom. Isto je.
kako bi se odlučili za primanje i kako bi tad mogli napredovat prema gore u njihovom razvoju. Hvala ti Isuse. Moraju naučit vjerovat, jer bez vjere na onoj strani nema napretka, a nema je ni na ovoj strani. To jest nema ga napretka ni na ovoj strani. No, da li oni još znaju o tome što su odbili vjerovat, zavisi od njihovog stupnja ljubavi, od dijela ljubavi koja im osiguravaju još podosta znanja i spoznaje. Onda će isto tako biti lakše njima predstaviti evanđelje tako da ga oni prihvate i time dođu do vjere u Isusa Krista, božanskog spasitelja. Znači, ista stvar je na zemlji kao i gore, premda to ljudi ne zamjećuju. Ali ja evo znam to od početka i hvala ti Isuse na Emanuelu Svedenborgu. Znači, privid je da je istina koja rukovodi čovjeka, hvala ti Isuse, budući on zamjećuje što misli, ali ne zamjećuje što osjeća. No istina je da on može primiti istine izvan koliko ima ljubavi u sebi. To jest, koliko ima ljubavi u njemu, toliko može primiti ljubavi u istini koja mu dolazi izvan. I stoga, ako hoćete da ljudi prime istinu, vi morate, dok su oni u neistini, njima davati ljubav, tako da se njihova ljubav osnaži i poveća, i srazmjerno tome koliko se poveća, toliko mogu primiti istine. Jer u istini opet primaju ljubav, a mogu je primiti srazmjerno ili podudarno svoje kvalitete ljubavi. Zašto ovo govorim? Jer isto ko i tamo, tako i s ljudima na zemlji. On jednostavno nije u stanju, um je zamračen, zatupljen, jer nema nikakve ljubave. Ljudi koji su svjetovni i samo žive u tijelu su doista gori od životinja. Njemu mozak ne radi kako treba, on nije u stanju shvatiti. On na jednu prosto proširenu rečenicu iz objava odmah zaspi. To nadilazi njegov kapacitet budnosti uma. I nema mogućnosti njemu dati evanđelje dok on ne primi snagu ljubavi da se iznutra osnaži, jer snaga ljubavi iznutra budi um i daje mu mogućnost da primi istinu. I zato vi ljudima pristupate izvani s ljubavlju prije nego s istinom, i kad im date snagu ljubavi, kad se oni osnaže i kad se povežete, i ako ste jača sfera, trebali bi biti ako ste u Isusu, oni postaju ovisni u uplivu ljubavi, što je isti zakon koji u duhovnom kraljestvu, i onda su spremni na poduku. Hvala ti Isuse, vidi kako ja vidim ove zakone, a? A ovo ne piše u Bibliji. Je li ovo vama vidljivo kad ja govorim? Što imam, to ti dajem. O, volim. E, tako to radi i tamo. Isto tako, hvala ti Isuse, su i druge religije pripremane za Krista. Samo, nažalost, kršćani, jer nemaju veliku sliku, nemaju shvaćanje božanskog plana ljubavi, oni to samo gledaju linearno, na razini prvog razreda osnovne ili drugog, gdje se nalaze ostale religije. Ali vječnost ne funkcionira na razini prvog i drugog ili linearno, nego funkcionira vertikalno. I prema gore i prema dole. To znači prvi razred, drugi razred, treći razred, četvrti razred, peti razred, šesti razred, sedmi razred, osmi razred. Hvala ti Isuse. Onda prvi razred, drugi razred, treći razred, četvrti razred, srednje. Onda hvala ti Isuse, prva, druga, treća ili četvrta godina, ovisi jesi li u Bolonji ili si već di si. Onda još ovisi na kojem si faksu, druga, treća, četvrta, peta, šesta godina i tako dalje. I negdje po putu onda svi prime Isusa, jer nema, jednostavno nema drugog načina napredovat kad ideš prema gore nego kroz Isusa. I onda se oni u prvim razredima osnove nisu u stanju primiti, više uče samo ljubave. I ako imaju dovoljno ljubavi, hinduisti, muslimani, već koji god da jesu, židovi, jednostavno moraju doći do Isusa. Jer ta ljubav kad se razvije, ona primi istinu nad istinama o najvećoj ljubavi koja je u Isusu Kristu. O, volimo te Isuse, hvala ti na čistoj istini. 3, 4, sad. Čista, istina.
Krista proslavljam. Jeste razumjeli? Prvo budi ljubav, a onda Isus. E tako, jeste razumjeli princip? Stoga kad imate pripadnike drugih vjeroispovijesti, hvala ti Isuse, nemojte se fokusirati na razinu njihove svijesti ili nesvijesti ili doktrinu, nego se fokusirajte na razinu ljubavi. Ona je obično jako niska. I ako vi mislite njemu predati poruku, vi njega morate obuhvati s ljubavlju. On će po prirodi stvari zauzeti poziciju kao niža sfera u odnosu na jaču, a to je pozicija primanja, jer je u potrebi. I u tom stanju primanja on prima snagu ljubavi, kroz tu snagu mu se otvara um i mi mu može dati poruku koju će on tad prihvatiti, jer može zbog jačeg upliva ljubavi. Inače vam je to kao da bacate sjeme pored puta. Hvala ti Isuse, to je kako funkcionira ovo. No, znatno je teže potpuno neupućenim dušama posredovat znanje o istini, jer oni skoro moraju biti uvedeni od samog početka, pošto im nedostaju sve temeljne istine. Pošto se ne sjećaju nečega, ničega što im je na zemlji bilo rečeno o Bogu. Zašto? Zašto se neki ljudi, ako čitao Sveto pismo, ne mogu sjetiti nijednog stiha? Ta-na-na-na. Evo, razmislite, pa ćete mi reći do kraja seminara, može? A hvala ti, Isus. No? Hvala ti Isuse, pošto se ne sjećaju ničega što im je na zemlji bilo rečeno o Bogu, njihov život, hvala ti Isuse, kako on odmah odgovara, njihov život bez ljubavi lišio ih je svakog sjećanja na božansko učenje istine. Njihov život bez ljubavi lišio ih je svakog sjećanja na božansko učenje istine. Jer ljubav oživljava u umu ono što joj je podudarno. Time ono kroz što sebe oblikuje za izražaj u svijetu koji joj daje snagu djelovanja da ostvari svoju namjeru na kraju, koje je ono što ona naziva dobrim, u čemu je njezin užitak, čime se ona hrani. Hvala ti Isuse, a? Hoću vam ovo ponoviti. A volimo Isuse, jel' tako? Slušaj sad ovo. Znači, u našem umu, što je posredna stanica naše ljubavi, koja je stvarni život u ostvarenju, naša ljubav uzima ono što joj je podudarno i kroz to se izražava. Znači, traži način kako sebe ostvariti. I time ona ljubav koja je protivna onome što je objavljeno u riječi, to zanemaruje, za nju je nepostojeće. Ona je zainteresirana za ono što bi ostvarilo njezine žudnje, a to nije riječ Božja. Ona je traži da odustane od sebe. I to njoj stvara problem, u tome nema interesa i ona to zanemaruje. I zato se ni ne sjeća. Nepostojeće. Jel' ovo razumijete? Ali se sjeća, recimo, svih tračeva, recimo, koje je u novinama pročitala. Provjerena. Ja sam znao biti fasciniran s time. Ja sam znao gledat ljude, otvorim objavu, idemo pročitati, odmah počnu spavat. A onda se spomene neki trač, ta i ta je bila s tim i tim. Ista osoba koja je spavala, ovakve oči. Ja sam to promatrao fascinirano. Vi znate da ja gledam da vidim. Ali fasciniran. Kako to? To je zato što oko ne gleda samo od sebe. Ono je organ našeg uma. Ili razuma. A razum ne misli samo od sebe. On je rukovođen od strane ljubave.
Stoga ljubav kroz razum koristi osjetila da se fiksira na ono što je osigurava ispunjenje žudnje i time zadovoljenje. Amen. I stoga recimo imate ljude koji idu po cesti, jedni vide samo izloge jer misle nešto kupiti, hvalati Isuse za sebe da bi se pokazali pred drugima. Drugi isto gledaju samo izloge, ali ne ono unutra, nego svoju sliku izlazi. Onda treći gledaju samo auto jer si misli kupiti auto i voli se voziti u brzom auto jer misli ako u brzom auto da je frajer. Onda neki gledaju samo izloge sa, ali oni drugo ne vide. Gledaju izloge sa zdravom hranom i drugo ništa ne vide. Hvala ti Isuse, dok drugi recimo samo gledaju ženske obline, a neki pak vide i prosjake. O čemu ovisi? Pa provjeri po sebi u što ti gledaš. Rukovodeća ili vladajuća ljubav određuje ono na što misliš i to na što misliš određuje u kom pravcu su usmjerena tvoja osjetila. Hvala ti Isuse, i onda ti vidiš ili nešto ne vidiš, e tako ju riječ. Ne čitaju riječ Božju oni koji nemaju interesa za ono što ona uči, to jest do čega ih vodi. Jeste li vi takvi? Oni nemaju vremena. Vreme ne postojeći pojam, to je obmana. Samo nemojte to nikome reći. Ljudi koji kažu nemaju vremena, oni ne vole. Oni koji nemaju vremena ne vole jer je vrijeme nepostojeće. Ono je relativno kvaliteti ljubavi i među odnosu. Prema tome, oni koji nemaju vremena za Boga i Božju riječ ga ne vole. To se samo njima čini da nemaju vremena. Oni imaju vrijeme za ono što vole. I tako bi ja sad vama mogao pričati o prirodama stvari dok Isus ne dođe, ali to nije naša današnja tema. Zadržat ćemo se samo ovdje. Zašto vi hvalate, moj dobri Isuse, ljudima ne možete propovijedati istinu dok su mrtvi u ljubavi. Oni nemaju interesa, to se njima ne može probiti, on to ne vidi. I vi njemu najprije morate ući u sferu sa ljubavlju, sa snagom, sa brigom. Razumijete? A to nije mala egzibicija, to dolazi praksom kad dođe netko iz druge vjeroispovijesti i on je nasekiran na tebe i vidiš mu na licu da bi te najradije opalio, ne vjeruješ ko je on, a ti njemu bi najradije rekao da je u neistini i propovijedao mu čistu istinu, ali ne možeš, neće primjeti i ti mu samo daješ ljubav. Kada ti je ono najdraža osoba na svijetu. Jer jedino kroz tu ljubav mu možeš dati ono što će mu kroz srce djelovati na razum da on vidi čistu istinu. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Nismo skrenuli od teme. To je predavanje evanđelja sirotim dušama. Hvala ti Isuse. One su tamo gdje jesu zato što su sirote, a sirote se nemaju ljubavi. Da su imali na zemlji ljubavi, primili bi Krista, jer je ta ljubav ono što nađe u Kristu podudarnu ljubav, a podudarno se privlači. Hvala te. Stoga nema ni jedno koji je čuo za Isusa i koji je dobio poruku o spasenju i koji ga odbija da je dobar čovjek. To je obmana. Ljubav prihvaća ljubav. Na nadosjetilnoj razini njegova duša koja je u vlasti zlog i pod utjecaj zlih duhova odbija ono što dolazi u Krista. To su vam samo obmane. Jel' znate? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Gdje smo stali? Njihov život bez ljubavi lišio ih je svakog sjećanja na božansko učenje istine, na djelo Kristova izbavljenja i na zadatak čovjeka. Jer, evo, znači ja čitam poslanice, bilo koju, i ja vidim Isusa svugdje. Ili se spominje direktno, što je 90% slučajeva, znači on se ili spominje po imenu, ili se spominje kao gospodin ili gospodar, ili piše po njemu, za njega, u njemu, kroz njega, ili se nekoliko rečenica vrti oko njega i sve se odnose prema njega. Znači, ovo je sve u svemu. Ja sam fasciniran. Mislim, ja znam zašto, ko što i vidite, da ljudi to čitaju, da oni ne vide Isusa. Jel' ovo vi razumijete? Hvala ti Isuse i volimo te Isusa. Hvala ti Isuse i volimo te Isusa. Njihov život bez ljubavi, znači duše u bezdanu, u tamnici, lišio ih je svakog sjećanja na božansko učenje ljubavi, istine, čak i ako su ga čuli, na djelo Kristova izbavljenja i na zadatak čovjeka, stoga se mora postupati s najvećom ljubavlju, tim dušama se uvijek iznova mora predočiti da mogu postati blaženi jedino ako vjeruju u Boga koji se utjelovio u Isusu Kristu koji je umro za ljude kako bi ih spasio od neslobode koja je bila posljedica grijeha.
ovo ćemo ponoviti. Znači, mi njima moramo uvijek iznova, to znači stalno, uvijek i stalno predočiti da mogu postati blaženi jedino, jer oni nisu dobro. Znači, vi dolazite kod čovjeka koji je bolestan i nije dobro. On želi biti dobro jer ga njegovo stanje muči. Ja hoću da primite k znanju da duše koje su u paklu jako pate. Oni znaju da nisu dobro. Hvala ti Isuse. I on ne njemu se ne stoji u tom stanju. On revoltira ako je jako opak, ali onda mu još gore. Koji na zemlje. Jer vi možete među ljudima vidjeti ljude koji su potpuno svladani. On nije dobro, on je sumanut. Ali on nije dobro. Je li tako ili nije tako? E tako i tamo samo puno gore. Hvala ti Isuse. I vi morate njima predočiti opet iznova da mogu postati blaženi ili promijeniti svoje stanje tame za ono svjetla. Jedino ako vjeruju u Boga koji je sebe ili u ljubav koja je sebe utjelovila u Isusu Kristu, koja je ljubav umrla za sve ljude kako bi ih ljubav spasila od neslobode koja je bila posljedica grijeha, a grijeh je bio odbijanje te ljubavi. Mora im se predočavati, to znači na novo im se to mora objasniti, misaona, da im jedino ljubav pomaže da dođu do vjere, da i tamo isto moraju pomagati dušama koje pate. Znači iz početka, najjednostavnije i svima poznato i nekako prirodno jest da se ljubav potiče u odnosu na one koji pate. I to nekako prirodno ide. Recimo, oni koji nisu dovoljno potaknuti i koji sami po sebi ne žive za ljubav reagiraju kad se dogodi neka veća nesreća automatski, zato što je suosjećanje probuđeno kroz nesreću drugih ljudi koja je veća od njihove. I onda velike katastrofe uvijek bude suosjećanje. Nije li tako? E to vam je slično tome. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Da i tamo isto moraju pomagati dušama koje pate, da se moraju vježbati u milosrđu i da za snagu moraju zazivati Isusa Krista koji ih jedini može osloboditi iz njihovog nesretnog položaja. To je djelo ljubavi sad nama govori, na sirotim dušama koje će vam biti visoko uračunato. Znači ovo nije nešto što ima malu vrijednost. Ovo ima ogromnu vrijednost s obzirom na muku i patnju duša kojima je to namijenjeno. Razumijem? To je djelo ljubavi na sirotim dušama koje će vam biti visoko uračunato, jer nevolja je velika, znači ne mala nego velika, i jedino je ljubav može otkloniti. Stoga se često sjetite vaših ljubljenih koji su otišli prije vas i pomažite im tako što za njima šaljete ljubavne misli, tako što se u mislima s njima razgovarate i što im saopćavate ono što znate, vi koji istinski vjerujete u Isusa Krista i time ste u istinskoj spoznaji. Evo primjer toga smo vidjeli ovdje. Znači ona ih je pozvala, bila je u duhu s njima, ali pozvali su, i onda im je govorila o evanđelju, o Kristu, o otkupitelju, o ljubavi, i zazvala je milosrđe na njih. Hvala ti se, i to i mi trebamo raditi bez ikakvog straha i ustručavanja, jer smo mi u posebnoj zaštiti, a pogotovo kad služimo. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Podijelite s njima znanje koje primate od gore, to je ovo znanje, i ne ostavljajte ih u njihovoj nevolji. Oni će vam zahvaljivati vječno i bit će uz vas, ideja koju smo ovdje naučili, kad ste zemaljski u nevolji. Znači oni će ti pomagati. Meni je slika, ja vjerujem da mi to u duhu dolazi, to je ko psi. Znači on automatski štiti onoga koji ga hrani, nije li tako? I njegovu kuću, što je svoja kuća, što je njegova vlastita kuća. On ti postane privržen, on ti postane odan.
ti si u zaštiti, u pomoć. Hvala ti Isus. Jer jedino ljubav spašava. Jedino ljubav daje snagu dušama koje su u potpunoj lišenosti snage, ja dodajem, zato što su bez ljubavi, nesposobne same sebi pomoći, i koje su stoga ovisne o vašoj ljubavi, koju im možete dati u obliku misaonih poduka i srdačnog zauzimanja, i koje nikad neće ostati bez rezultata, to jest uspjeha. Amen. Znači nikad. Stoga, osim naših voljenih, za koje znamo da su nam prethodili ulasku u kraljevstvo onostrano, mi možemo također biti voljni pomoći dušama u bezdanu i njih zazivati, a on zna tko je spreman i kome mi možemo predati ono što smo primili od njega. Hvala ti Isuse. Znači to je djelo, pazi, to je djelo ljubavi na sirotim dušama koje će vam biti visoko uračunat. Zamisli da ovo istinito što ovdje piše. Zamisli da ovo istinito. Hvala ti Isuse. I onda te duše onako idu gore i skaču, osvijetljene su, obučene u kožu i gole, trče stepenicama gore, ja iz tamnice, ja počela plakati, srce mi toliko udara da bi iskočila, ja u plaći smijeh i viče, ma hvala ti Isuse. Co mislite? Hvala ti Isuse i volima. Mi trebamo imati poruku evanđelja za njih, jer to je poruka izbavljenja iz vlasti tame, nije li tako? Mora biti, piše tako. Jedino treba riješiti da li to radi u vječnosti, to jest da li je on vječno zainteresiran za duše koje su odvojene od njega. Da li ljubav prestaje ili ti ga traje vječno prema onima koji pate. Zamisli da je ovo istine to. Koja je to šteta učinjena tijelu Kristovom ovdje protestantima zato što su obmanute i u krivom uvjerenju da su molitve za umrle od đava. Zamisli. Ja mislim da je to velika šteta. Dobro, imamo još jedno, ima i više, ali evo ove smo odabrali. Prije nego što pređemo na drugo evanđelje. Spustila se tamo, znači opet isto molita u jezicima, hvala ti Isuse, i onda u duhu. Spustila se tamo gdje me uvijek pošalju, znači u tamnicu. Krenula blagoslivljat, a duše nisu bile u kavezu, nego su tumarale okolo po hodniku. Nalik na lude u ludnici. Mračnjaci svakakvih oblika, u crnom, demonskih oblika. No nije me strah i krenem ja zazivati Isusa, a oni se skupili u jedno veliko, ogromno crno lice i počeli galamit na mene. Više je izgledalo kao da pušu mene i vrište svi u jedan glas. Ja zavezala Sotonu i sve stali u strane i ušutili. Mislim, dobro ti u takvim situacijama zna da imaš vlast nad Sotonom, nije li tako? A? O, hvala ti Isuse. Mislim, to su situacije kad je dobro zna da imaš vlast nad Sotonom. A? Volimo te. Krenula riječ, velikim slovom, znači propovjed, i zatražila da sve bude u sili Isusa Krista, da svaka riječ bude izgovorena po njegovom duhu, i zadobila njihovu pažnju. Znači najprije svezala sile tame, a prije toga je bila u molitvi i u žudnji da im pomogne, i onda je u duhu sišla u tamnicu, i onda je svezala sile tame, i onda ide propovjed. A? To vama zvuči kao dobar plan. A volimo te Isusa. Došla do jedne duše koja sjedi i drži glavu na stranu. Pitala ga da li mi hoće dati ruku da se pomolim. Daje mi ruku, a ja zazvala milost i ljubav. Ajoj, kad je krenuo plakat. Slušao je Isusovu riječ i obukao se u kožu i došao sa mnom, te smo sjeli u krug mračnog hodnika. Sjele su mračne duše oko nas
i sila se ogromna spustila dok sam ja njima govorila tko je naš otac i što je učinio za nas. Ubrzo su svi izgledali poput nas, gole i imali ljudski oblik. Ovi drugi su lebdjeli oko nas i nisu bili zainteresirani, no čuli su svakako. Jedan anđeo držao red da nas ne ometaju dok je riječ išla. Dodao mi Bibliju koju sam držala u ruci, no nisam čitala iz nje. Samo sam je držala i rekla im, ajde sad ponavljajte za mnom. Ovo je super. Moj otac je svemogući Bog i ja sam njegovo dijete. Po Galaćanima 3.13 on me otkupio od prokletstva zakona i ime mu je Isus Krist. Milostiv je, pun milosrđa, i njemu sva slava, čast i hvala. Otkupio me svom krvlju. Ponavljali su jednodušno i tad sam im rekla, ponavljajte i čekajte. On kuca i stiže, idete kući. Isus je došao, a oni su ga grlili. Ja u suzama, jer ne možeš poslije toga ne bit kad to vidiš. I hvala ti, gledam ja njega i gleda on mene, Isus, pun zahvalnosti. Ja kažem, Isuse moj, jel ti znaš koliko ja tebe volim? E, baš te volim jako. Volimo te, Isuse. Otišli, a ja ostala slavit njegovo ime i okrenula se, a jedne ogromne oči iza rešetaka. U tamnici, ja dodajem. Ja gurnula ruke i dodirnula stvorenje i rekla, Isus te voli i ja te volim. Ja te ne osuđujem i ne odbacujem. Mogu li doći k tebe unutra? I on klimne glavom. Anđeo me podigne i ja zagrlim stvorenje. Čupav kao medvjed. A ja ga grlim i dajem ljubav. Ogromna sila ljubavi ulazi u njega, a ja zazivam milost za njega. Trese se i plače i pretvara u čovjeka. Ima ogromne krupne plave oči, pun suza, zbunjen gleda u mene, a ja mu kažem, ide, slobodan si, idi k Isusu, čekate. I on ode. Pristupa mi demon, crven, veliki, pojeo bi me da može. Ja oči u oči s njim i pita me tko sam, tko me šalje i što radim ovdje. A ja, hvala ti moj dobri Isuse, ja sam ovdje u ime Isusa Krista. O, volimo te, Isuse. Tjera on mene, a ja njemu kažem, slušaj, ti nemaš vlast nad ovim dušama i one imaju pravo čuti riječ, jer kao što otac tebi ne niječe pravo na tvoj rad, tako ni ti ne možeš ništa po tom pitanju. Stoga odstupi od mene u ime Isusa Krista. I on odlazi i okreće se i gleda u mene. Blagoslovila ostale i otišla gore. Hvala ti, Isuse. Ovo vam je silazak i propovjedanje evanđelja duhovima koji su u tamnici. U koju svrhu je on njima propovjeda evanđelj? Evo, niste vjerovali, ja sam došao kako je bilo najavljeno. Bolje vam je bilo vjerovati, jer sad ćete ostati vječno tu. Ko vam je kriv? Idemo na drugu objavu, isto poglavlje. Kaže objava 5901. Propovjedajte evanđelje dušama u onostranom. Prenesite evanđelje. A mislim, moraš poznavati evanđelje. Ja sam primijetio da tradicionalni nevjernici ne poznaju evanđelje. Je li vi znate što to meni govori o njima? Meni to govori da oni nisu spašeni. Jer oni po drugim Korinčanima 5.18-21 koji su primili u srce poruku pomirenja po kojoj su se sami pomirili s Bogom, po toj poruci odmah imaju službu pomirenja i oni sad druge zaklinju da učine isto što su oni učinili, a to je da se pomire s Bogom u ime Isusa Krista. Nije li tako? To je pripadno, hvala ti Isuse, poruci o spasenju i pomirenju. Je li ovo vama jasno? Prema tome ja tvrdim svima u ime Isusa Krista da su tradicionalni nevjernici nespašeni u velikoj opasnosti. I ja sam na svoje uši osobno čuo takve koji su mi u suzama govorile, pričamo katoličkim vjernicima, tradicionalnim, neistinskim kršćanima, koji su mi u suzama govorile kad su bili pod križem, ja nisam znao da je Isus dobri ljudi, moralni,
služe najbolje što znaju, ali to te neće spasiti. Nikoga djela neće spasiti. Jer spašavamo se po vjeri u Krista Isusa, to je milost, da se netko ne bi hvastao, Efežanima 2.8. Jel ovo vi razumijete? I oni meni u suzama, na rukama, nakon križa, ja nisam znao da je Isus Krist umro za mene. Jer kad bi se ti mogao spasiti svojim djelima i pobožnostima, prijatelju, onda je Krist uzalud umro. Amen. O, hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. I kako ćeš ti nekome drugome prenijeti poruku izbavljenja i spasenja ili evanđelje kad sam nisi izbavljen? O, hvala ti. Jel tako ili nije tako? Ti možeš dati sam ono što imaš u sebe. Djela 3.6. Što imam, to vam dajem. Nije li tako? Ti možeš čut po onome što govore, što im je u srcu. Jer Matej 12.34 kaže, usta govore ono čime srce obiluje. I kad je u tebi pravi duh, Kristov duh po žrtvi na križu, koju si spozna i kojeg si primio u život doista kao gospodara, onda iz tebe izlazi Duh Sveti Boži, Ivan 16.14, i on proslavlja samo Isusa. Nije li tako? Čujte koga proslavljaju. Stoga, morate vi imati evanđelje tu, da bi ga mogli ikome predati. Najbolje mi je kad pitaš što će im reći. Pa što si ti čuo da si se spasio? Primjerice, da te netko zove i kaže, slušaj, ako si mlada mama, evo tamo u Bile, inače kupuješ u Demo, primjerice, ovo su izmišljeni podaci, ništa protiv Bile ili Dema ili Zane, nego čisto. Tamo imaš jeftinije ove pelene, hvala ti Isuse. I sad ti izračunaš, ovdje plaćaš, ne znam, 100-200 kuna, tamo plaćaš 80, pa više mi se isplati, neću više odlaziti u Dema, odlazim u Bilu. I sad te neko drugi pita i ti njemu znaš točno prenije što se dogodilo. Zvala me prijateljica i rekla mi je da tamo, primjerice, bilo gdje, imaš jeftinije ove, kako se zovu, pelene. Ja sam to plaćala 120 kuna, ne znam koliko košta, a sad plaćam 80. I zato idem tamo, odi ti. E, to je poruka evanđelja o pelenama. Možeš dati ono što si primio, nije li tako? Jer ti znaš koju si korist dobio od toga, i ta korist je dobra u tebi, koje po prirodi te koristi dobra želiš da drugima. Ali oni nemaju što za reći. Jer to vama malo čudno. Bilo bi vam čudno da ste vi u poruci, jer znate kako poruka radi. Ona radi tako, tko primi poruku, odmah ima poruku za druge. To je priroda poruke. Dakle, propovijedajte evanđelje dušama u ono stranom. Se zove objava 5901, iz čega možemo zaključiti da je prije nje bilo objavljeno koliko objava? 5900, zamisli. Prenesite evanđelje dušama u ono stranom. Hvala ti Isuse. Podsjetite ih na moje zapovjedi ljubavi, koje moraju biti izvršene čak i u budućem svijetu, ako duša hoće napredovati k visinama. Predajte im znanje o mojoj volji. Hvala ti Isuse. Koja uvijek iziskuje okretanje k meni i koju treba uvažavati kako bi bili obuhvaćeni mojom ljubavlju. Evo, meni opet pada na pamet jednostavna slika. Recimo, roditelji možda nikad nisu imali prvo dijete, inače ne bi bilo prvo dijete, i sad oni gledaju to dijete i oni nemaju prakse, ali imaju ljubave. I oni nastoje cijelo vrijeme njemu objasniti, usmjeriti ga, i ne puštaju ga iz vida dok ga ne izvedu, recimo, ili dok ga ne podignu. Nije li tako? Zašto? Pa imaju ljubave. Hvala ti Isus. Pa tako li nije tako? Ti odmah imaš poruku kad imaš srca. Odmah. Ali te nije briga. Na zemlji je isto kao i u duhovnom kraljevstvu. Oni koji su najprije usmjereni protiv mene moraju promijeniti volju. Ove važne upute sad idu, kako ljubav utječe na njih, da ih se promijeni i dovede do pozicije gdje mogu primiti poruku bez koje se ne mogu izbaviti.
na zemlji je isto kao i u duhovnom kraljevstvu. Oni koji su najprije usmjereni protiv mene moraju promijeniti volju. Nije li tako? To se može dogoditi jedino kroz ljubav. Jer nesebično djelo ljubavi je prvi korak prema meni i donosi snagu takvome. Znači svako djelo ljubavi donosi snagu. Hvala ti Isuse. Ta snaga ljubavi ili ti ga vatra ljubavi oslobađa svjetlo na koje mi onda vidimo, to znači razumijemo. I kad mi ispravno razumijemo što ljudi bez ljubavi ne mogu, jer im je um zamračen i obmanut, to je pokvareni kompjuter, sve je krivo. I kad oni imaju vatru ljubavi koja daje svjetlo mudrosti i oni razumiju, e onda oni donose ispravnu odluku ovdje za Krista. I tom odlukom oni ga primaju u život i tu kreće njihovo izbavljenje. Jer ljudi koji nisu primili Krista, oni, njima mozak ne funkcionira dobro. Oni su obmanuti. Razumije? Nisu oni dobro. To se možda u prividu čini da su dobro, kad se gledaju s privida, ali duševno oni nisu dobro. I s obzirom da nisu dobro, da su u vlasti zlog, oni su zamračeni. Biti u vlasti zlog, u vlasti tame, znači ne misli dobro. To znači što misliš je krivo, ti nisi dobro. Tvoj um je bolestan. Ti imaš virus u glavi, tebi kompjuter ne radi. To je situacija. I sad kako se probi do tog stanja? Ti njemu govoriš, on krivu informaciju obrađuje. Ti njemu kažeš zeleno, on vidi žuta. Ti njemu kažeš 4, on vidi 2. Razumijete? To su oštećeni ljudi, oštećene duše. Jer na njima je teret, ogroman teret krivnje. Oni su ozlijeđeni padom. Sad se ti moraš probiti do njega. On pati, on, duša odvojena od oca koji je ljubav. Ona cijelo vrijeme pati, ona možda nastoji to prekrit razno raznim štakama se koristit, opijatima, i, ali ona pati cijelo vrijeme. U njoj je duboki nemir. Nju izjeda to zla. Ona je u očaju. Na zemlji, a još više tamo. Nemojte imati iluzije u vezi toga. To vam je tako. Amen. Hvala ti Isuse. Dobro? Duše koje su bez snage u onostrano, pazi, su siromašne u ljubavi. I vi morate objasniti da oni jedino mogu očekivati pomoć kad su voljni podijeliti ljubav s onima koji su poput njih jednako siromašni u ljubavi i nesretni. Evo isto i na zemlji. Znači imate nesretne ljude koji na kraju dođu do toga da mrze cijeli svijet jer im ništa ne ide. Hvala ti Isuse. Oni naravno misle da je relativno s njima sve u redu. I oni nikad neće, njima je sve gore i gore, zato što se radi o procesu nazadovanja. Nije to neka statika. I oni, znači nikad se njihovo stanje neće promijeniti dok oni ne ulože životnu snagu koju primaju tako da pomognu drugima. Nikad. No kad dođu do točke da su potpuno oslabljeni, time više nisu u mogućnosti misliti na ništa nego na sebe, i onda sve druge mrze i samo gledaju, hvala ti Isuse, na sebe, e onda njima treba pomoć kroz zauzimanje. Njima treba upliv ljubavi, snage sa strane. Bez toga oni ne mogu doći do svjesnosti o tome što moraju učiniti da promijene svoje stanje. I tu mi dolazimo. Ta snaga se može posredovati u molitvi, može se dodirom i može se životnom sferom. I to se ovdje događa. Hvala ti Isuse. I zavisno otporu duše ili kvalitete otpora duše, koji je relativan stanju svake duše, je znači mogućnost primanja ili proboja otvorena. Ovo su bitne prirode stvari. I kad bi ovo razumjeli, vidjeli bi puno stvari u crkvama
zašto tako funkcionira u svijetu, a onda bi razumjeli kako radi u onostalnom, jer je isto. Samo su ovdje u tijelu, tamo su van tijela. Hvala te Isus. I volimo te Isus. Volimo te Isus. Znači, vi morate objasniti da oni jedino mogu očekivati pomoć kad su voljni podijeliti ljubav s onima koji su poput njih jednako siromašni u ljubavi i nesretni. Znači, ja ću vam ponovo dati na razini financija, ćete me shvatiti. Znači, ljude, ja promatram, i to godinama promatram prije nego što nešto ovako kaže. Znači, primijetio sam, a znam i zakon. Ljudi koji su u minusu su jer su van reda. Da vam sad ne objašnjavam zašto su van reda, ali jesu. I ja njih promatram kako oni misle izaći iz tog minusa, tako nikad neće izaći iz tog minusa. Jer su oni su problem, ne okolnosti. No, ja njima pokušavam dati savjet na koji način bi mogli izaći iz minusa, ali oni mene uopće ne čuju. Zato što bi takvo pokretanje uključivalo ljubav prema drugima koje oni nemaju. Jer imaju samo ljubav prema sebi, koja je razlog zašto su u minusu. I prema tome ja njima govorim, ali me ne čuju, prema to što govorim točno. Oni bi trebali ući u još veći minus da bi dali drugima koji su u većem minusu od njih i aktivirati zakon ljubave. Mjera s kojom mjeriš, bit ćeš izmjeren. I zanemarujući minus i vanjsko, počet brinuti o drugima. I kad bi samo bili u ljubavi prema drugima, to bi pokrenulo zakonitost, jer bi tražili kraljestvo prije svega i sve drugo bi im se nadodalo. Jeste ovo razumjeli? Znači, način je da vi počnete gledati koji su u goroj situaciji od vas i da otkinete od ono malo što imate i da date njima. Ja sam fasciniran kako su takvi ljudi u stanju ući u minus da plate režije, a nisu u stanju ući u minus da da nekome. Ali su u stanju ući u minus. I kad ga pitaš, on kaže nema, ne da mene, nego kad gledamo situaciju, ali ima za režije, ali nema za drugoga. I on ne vidi u svom sljepilu da je imam za režije jer sam posudio mogućnost da ima i za drugoga ako posudi. Ali on ne ulaže napor zbog drugoga, jer je to drugi treba pokazati ljubav, ulaže samo zbog sebe i zato je u minus. E tako je ovdje, isti je princip. Samo ovdje u materijalnom izražaju, ovdje naravno u duševnoj snazi. Isto je, jel ovo razumijete? Isto je. Isti su zakone. I zato treba ljude, gledajte vi na ovom svijetu ljude oko sebe, koji nisu dobro, vidite da samo misli na sebe. Provjereno. Ali ono 100%. I vi njima vi se morate probiti s ljubavlju. To se događa u njihovoj nesvijesti za početak. Vi se morate s ljubavlju probiti do njih, uzeti njihovu zloću na sebe. I onda to je kao akumulator koji se isprazna. Vi morate ga spojiti na vaš akumulator da on upali preko vašega dok mu se znači ne napuni baterija da može i sam. To je tako. I onda on počne raditi, onda misli da je to zbog njega. Jer je u nesvijesti što je bilo u međuvremenu. Onda on misli da je počeo raditi zato što je on super. Ali nema veze, Isus zna. Evo, Carmen se smije. Carmen je s nama, digni ruku. Njezin je dida, onaj kojega smo čitali neki dan. Koji se izbavio na svijetu čiste istine. O, volimo te Isus. Koji sad radi u duhovnom kraljestvu. Štiti nas od svih napada neprijatelja. Volimo te Isuse i volit ćemo te još više. Dobro, sad kad ste ovo shvatili, idemo dalje. Znači, vi njima morate objasniti da mogu očekivati. Mislim, od koga ćeš očekivati pomoć? Od njega. Ali da ti on da pomoć, moraš se uskladiti s njime što se tiče njegovog djelovanja, jer on djeluje u skladu sa božanskim redom ljubave. A taj božanski red ljubavi ili zakon je on izrazio u riječi kao uput. Uskladi se s uputom i onda to može blagosloviti kroz uput. Prema tome, mjera s kojom mjeriš druge, si izmjerio sebe. Ne sviđa ti se mjera, promijeni mjeru tamo. Prvo moraš tamo promijeniti mjeru da bi dobio veću mjeru. To im morate objasniti. To važi za sve razine. Dakle, hvala ti Isuse i volimo te Isuse.
Vi morate objasniti da oni jedino mogu očekivati pomoć kad su voljni podijeliti ljubav s onima koji su poput njih jednako siromašni u ljubavi i nesreti. Bez ljubavi je njihovo razmišljanje pogrešno i baš kao na zemlji bića mogu doći k njima, sad govori o anđelima i govori o duhovnim bićima i naučavati ih pogrešno bez da oni uoče zabludu. Zašto? Jer im mozak ne radi. On njemu govori nešto i on ne vidi ni mrvicu neistine u tome. Njemu to, znači, to nema nikakvog smisla, ali on čuje i on to prihvati. On ne vidi da to nema smisla. Razumijete? Hvala ti, Isuse. Jedino duša koja je voljna pomoć prepozna istinu. Stoga dušama najprije morate predstaviti moje zapovjedi ljubavi i skrenuti im pažnju na to da su one dane zapovjedi ljubavi kako bi se ljudi spojili putem ispunjavanja ovih zapovjedi ljubavi. Jer djela ljubavi osiguravaju snagu i također im pomažu prema gore. Vi te duše možete opet iznova naučavati, ali ako oni nisu voljni ljubiti, oni vam neće vjerovati. To se vidi ovdje, nije li tako? Imaš neke ljude kojima jednostavno govoriš i oni su na istoj razini već godinama. To je zato. Hvala ti, Isus. Neće vam vjerovati ili vas razumjeti. Zato ako ste im voljni pomoć, vaša iskrena i ozbiljna namjera mora biti ohrabriti ih i zahtijevati od njih da pomažu drugim dušama koje su u nevolji. Jeste ovo shvatili? To važi za vas. Aktiviraj se, pa ćeš vidjeti onda. Ide odmah snaga, pa svjetlo, pa sila. Snaga životna, a sila djelovanja. Ajde, aktiviraj se, daj mu priliku. Jedino ta spremnost da ljube može otvoriti njihove duhovne oči i uši. Zato ja govorim, ovi koji ne vide istinu u čistoj istine, ne pokazuju time ništa drugo osim da nemaju ljubavi. To ne mijenja ništa na tome što ovo jest čista istina. Oni samo pokazuju da nemaju ljubavi. To što ljudi ne vide očima srca da je vječno prokletstvo nemoguć koncept, oni ne potvrđuju time vječno prokletstvo, samo pokazuju koliko nemaju ljubavi. Jer bi ih ljubav prosvjetila. Ljubav je sama u sebi zakon vječnog reda. I unutar zakona vječnog reda, vječno prokletstvo kao doktrina je potpuna besmislica. To samo pokazuje njihovo stanje zamračenosti zbog neljubavi. Jel ovo razumijete? I to stanje se ne može promijeniti nego kroz upliv ljubave. U pojedinačnom slučaju, naravno. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Jedino ta spremnost da ljube može otvoriti njihove duhovne oči i uši, onda oni mogu razumjeti sve što ste postavili ispred njih. Moje evanđelje je jedino doktrina ljubavi, pošto sve drugo dolazi samo od sebe ako oni slijede moju doktrinu ljubavi. O, volimo te, Isuse. To vam je Matej 6.33. Tražite prije svega kraljevstvo božanske ljubavi u vama i oko vas i njegovu pravdu i onda će vam se sve ostalo nadodat. Što ostalo, pa sve ostalo. Ako ti fali nešto od ostalog, to je zato što nisi stavio kraljevstvo Božje na prvo mjesto. To ti je zakon. I to ti je primjena zakona u praktičnom dijelu tvog života.
I ti to nećeš dobiti ako i dalje upireš van reda, nego samo ako se vratiš u red. Jer je sve ostalo, a da ti je blagoslov, jedina unutar božanskog reda. Ti nešto od ostalog možeš namaknuti van reda, ali onda će ti biti na prokletstvu. Jel' ovo razumijete? Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Hvala te Isuse i volimo te. I to ne da te volimo, nego svom dušom i srcem i umom i svim silama tijela našega. I to sve više i više, a onda najviše Isuse. A onda kad dođeš, odemo mi s tobom. Amen. Hvala ti. Donijeti dušama u onostranom samo znanje ne bi koristilo ničemu, jer sve dok one nisu voljne vršiti dijela ljubavi, oni neće razumjeti. Budući da u onostranom, baš kao i na zemlji, dijela ljubavi moraju biti vršena, ali ovo uvijek zahtijeva voljnost da se ona izvrše, inače je duša bez snage. Jer voljnost prima snagu da bi mogli vršiti djela. I ako netko kaže, ali fascinantno je, samo nemojte to nikome reći, kako čovjek sebe razotkrije sa svime što govori i čini, iako on to ne zna, hvala ti Isuse, kad znaš prirodu stvari. Kad znaš prirodu stvari. To je kao duhovni trokut. On je uvijek 180. I sad je jedna stranica je priroda stvari, druga stranica je ono što čini ili govori, i onda treća stranica jest njegova kvaliteta. Primjerice, rekao sam vam malo prije kad kažem da nema vremena za Božju riječ. Znači, to je izrekao svoje stanje ili kvalitetu, znaš prirodu stvari da je vrijeme obmana i da imaš vremena za ono što voliš, i odmah ti je jasno koliko voli Boga, to mu je kvaliteta. Nema veze što on govori i misli, znaš točno što skriva. Ili kad ljudi kažu da on nema snage za nešto napraviti. Ti dobijaš snagu čim hoćeš to napraviti, prema tome nećeš, to zbog čega nećeš je zloća u tebi, ta zloća u tebi u svemu što činiš, samo si se negdje možda bolje prikrio. Ali si se razotkrio. A hvala ti moj dobri. Tako da ljude moje, ti ne moraš čekati da se on razotkrije. Ti možeš staviti neku situaciju, on se mora razotkriti. Jel' tako ili nije tako? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ali nemojte to nikome govoriti, može? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Sve dok duša misli samo na sebe i svoju žalosnu situaciju, nema mogućnosti pružiti joj pomoć ili prenijeti snagu. I zato neki isto i ovdje i u drugim zajednicama nikako ne napreduje. On samo na sebe misli. On samo zbog sebe dolazi. Vaša djeca su isto kao i vi, to vam dođe kao i vi sami. I onda se čudi što ništa ne primi i nikako ne napreduje. Nego samo nazad. Zato što misliš samo na sebe. Amen. Hvala ti Isuse. Ona mora najprije okrenuti svoj oči k svom okruženju. Sjećate se da vama često govorim, dignite pogled od vaših frižidera na frižidere drugih ljudi. Dignite pogled od vaše djece i vašeg stola na djecu drugih ljudi. Onda će vam frižideri biti puna, djeca zdrava. A ovako su frižideri prazni, a djeca bolesna. Jel se sjećate da ja to govorim? Hvala ti Isuse. Ona mora najprije okrenuti svoj oči k svojem okruženju. I ako je sama u pustoši, njezine misli, ako je u pustoši duhovnoga, njezine misli trebaju ići do ljudi na zemlji kojima je mogla pomoći, ali u tome podbacila. Duša se mora kajat, imat želju da nadoknadi propušteno. Onda će k toj duši doći bića u nevolji, i čim je ona voljna pomoć, odmah će primiti snagu da izvrši svoje namjere. O, volimo te Isuse. A hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse.
Ajmo iz početka, ovo mi je super. Duša se mora kajat i imat želju da nadoknadi propušteno. Onda će k toj duši doći bića u nevolji i čim je ona voljna pomoći im, odmah će primi snagu da izvrši svoje namjere. Stoga ako nema snagu da izvrši svoje namjere, to znači da to nisu njezine namjere. Ste razumjeli? Prije svega, ova ljubav mora biti zapaljena, što može oduzest jedno jako dugo vrijeme, ali kroz ljubavnu podršku ljudskog bića sa zemlje, koje je potaknuto blagonaklonom voljom da pomogne i pokuša podučit, moguće da će on duši pružit objašnjenje u svezi njezinih potreba. To je naša uloga. To je naša uloga ovdje i to je naša uloga odavde u onostranu, zato što je to rad na duši, a duša je, hvala ti moj dobri Isuse, ista ovdje ili u onostranom, samo što ovdje ima tijelo, isti je zakon. Ljubav postiže sve i ljubav prevladava sve. Ljubav postiže sve i ljubav prevladava sve. Sama ljubav je sila koja pomaže duši do spasenja. Ali sve dok duša gleda samo na sebe, evo ga opet, ovo vam je super bitna objava, mogli bi je nazvati sve dok duša gleda samo na sebe. Sve dok duša gleda samo na sebe, bit će jako teško osloboditi je iz njezine neugodne situacije. To znamo iz zemaljskog iskustva. Međutim, ona može postati nježna i mila kad ju dodirnu male zrake svjetla. Ove su, dakle zrake svjetla, iskrice ljubavi koje će uvijek dodirnut i potpalit srce. Svaka duša koja tamu osjeća kao bol, ovo je bitno, to je odgojno popravna kvaliteta tame u onostranu za duše koje su u tame, hvala ti Isuse, ta duša će biti ugodno dodirnuta sa takvim zrakama svjetla. Primjerice, znači, to ide spontano. Duše koje su takve kvalitete žive u podudarnom okruženju i to okruženje kojeg su si sami stvorile je podudarno njihovoj nekvaliteti i ono na njih utječe bolno. Stoga oni ne mogu izbjeći da ih boli. I nitko koga boli ne želi da ga i dalje boli, i kad ga dotakne nešto što mu ublažuje bol, to mu skrene pažnju k tome i ono je privučen k tome iz sebičnog razloga. Tako se događa ljudima na seminarima koji dolaze zbog sebe jer ih boli, jer pate, i onda ih nešto dodirne iz mene i onda to njih privuče. I onda kad ih to privuče, onda ja njima usadim riječ jer bez toga se ne mogu izbaviti. I tako to funkcionira. Provjereno. Hvala ti Isuse. Mislim, nema nikakve slučajnosti, sve su zakonitosti. Nema slučajnosti. Sve pod zakonima božanskog reda ljubavi. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. I volimo te Isuse. Znači, ona će biti ugodno dodirnuta sa takvim zrakama svjetla, i u ovome je njezina nada da ide za svjetlom i da je također voljna pomoć drugim dušama kao ovom svjetlu. Jer ja sam čuo nekoliko više puta od ljudi koji su na kraju došli k svjetlu čiste istine, kako su u potrazi, logično, jer nisu našli, za olakšanje svoje muke, jer to je sudbina svih koji nisu našli, i u potrazi za olakšanje svoje muke, njih je Isus doveo do mene, jer ja mogu tu muku otkloniti na svjetlu čiste istine. I onda bi oni došli u potrazi žunja pati, ali puni smeća u glavi koje odbija svjetlo čiste istine, kojega su oni prisvojili kao vlastito znanje, drže ga se u oholosti, a nije istinito.
I onda bi to njih odbilo, to im se onako ko bumerang lupi ga u glavu i sad on onako ga malo zbuni i on se makne od toga. I on bi se makao od toga da je to razumski proces. Sjećate se, mi ovdje idemo na duh, pusti razum. I on, ali njega nešto vuče, ga je dotaklo, to on mora dalje slušati. Zašto? Zato što ga duh u tome privlači jer on nije dobro. I nakon nešto vremena je gotovo. Jel razumijete dinamiku? Jer ako ovo čista istina jest, vi se ne morate brinuti što se razuma tiče. To je onako sporeno. To će se probiti do duše. A duša takva kakva je, se ona pati cijelo vrijeme dok nije u istini, jer je kroz neistinu tlačena od zlih duhova. Primite k znanju da ljudi koji su u neistini jesu opsjednute i da su tlačeni od strane zlih duhova. Neistina je duhovna stvarnost. Neistina kontaktira sa paklovima. Nitko tko je u kontaktu s paklovima nije dobro. Ko što su zloće, to je razum. Što su zloće u volji, također ono što kontaktira paklove. I nitko tko je u zlu, nije dobro. Razumijem? I ako je ovo čista istina, a jest, ona otklanja tu tamu. I ako je u njoj čista ljubav, a jest, ona ublažuje bol duše i nudi joj promjenu. I to je nadperceptibilno. I bez obzira što je u glavi, ona to percipira i oni na kraju budu privučeni. I bilo je u zadnje vrijeme nekoliko svjedočanstva, ima i koja niste ne čuli, točno tako. Oni se malo muče, ali ih vuče, što će? Duša prepoznaje. Iako razum ne čita, razum nije obnovljen, on je opsjednut. To znači da je pod utjecem zlih duhova, koji se zovu upravljači mraka na ovom svijetu. Hvala ti Isuse, evo ga opet. Ljubav uvijek, evo je, ona je podučena, jeste vidjeli, ona je sve napravila kako treba. Ljubav uvijek treba biti propovjedana ovim dušama. Ljubav koja je svoje okrunjenje našla u Isusu Kristu. Ja sam već rekao, kad bi mi imali organizaciju što nećemo službenu, i onda bi to morali imati neki naziv, onda bi se to što mi nećemo imati zvalo Crkva ljubavi Božje u Kristu Isusu. Ili kako ovdje kaže, ljubavi koja je svoje okrunjenje našla u Kristu Isusu. E tako bi se zvala. To mi propovijedamo. Ali s obzirom da se mi nećemo službeno organizirati, hvala ti Isuse, nego ćemo se okupljati u njegovo ime, kako nas duh poveže, hvala ti Isuse, na ljubavnoj razini ćemo se organizirati, onda ćemo se mi jednostavno hvalati, moj dobri Isuse, zvati Isusovi. Volimo te Isuse. I hvala ti Isuse. Ljubav uvijek treba biti propovijedana ovim dušama. Ljubav koja je svoje okrunjenje našla u Isusu Kristu i njegovom dijelu iskupljenja. I isprva ni jedno drugo znanje nije nužno za ove duše. One trebaju upoznati razlog svoje patnje i kako ga mogu otkloniti. Jedino kad imaju ovu percepciju, njihov uzlaz je siguran. Jedino kad oni sami hoće činiti djela ljubavi, oni primaju snagu da djeluju ljubavi. O, volimo te Isus. I prihvaćaju neprekidno više snage i nastavljaju dalje na neprestano sve blistavijem svjetlu. Pazi, ovo ćemo ponoviti. Jedino kad oni sami hoće čini djela ljubavi, oni primaju snagu da djeluju ljubav. I prihvaćaju neprekidno sve više snage. Jer onda to pokreće sve više snage i onda se krug ili opseg djelovanja širi. Što je njegova volja, da se kraljestvo ljubavi širi. I tu volju on blagoslijeva. I ako je ta volja trajna, žareća, zbog ljubavi, onda je plamen sve veći. Svjetlo čini ove duše izuzetno sretnima i u njihovoj sreći želja za ljubljenjem sve više raste. Kroz ovo jedna jedina duša u onostranom može izvršavati opsežno, važno dijelo iskupljenja. Jer isto tako kao što razumije sebe, jer ovo je bitno, tako će ona također donijeti svoje znanje drugim dušama i pokušati ih podstaknuti na isto nastojanje ljubavi. Ko ja? Znači jedna duša, ja,
može napraviti jako važno djelo iskupljenja, što je ova misija. Kako? Jer ako ja razumijem sebe i promjenu koju on ostvario u mene i razumijem po iskustvu kako, ja mogu to i drugima prenijeti i odmah ima misiju. Jeste ovo razumijeli? E to važi i tamo. Oni koji su se izbavili s tame primaju ljubav kroz koju su se izbavili s tame i onda oni po prirodi ljubavi to dijele drugima koji su i dalje u tami i onda njihova ljubav raste. A niko ne želi da mu se ljubav umanjuje, jer što više raste, više snage, više svjetla, više blaženstva. Jer kako je na zemlji, tako je i u duhovnom kraljevstvu. Ljubi Boga iznad svega i svoga bližnjega kao sebe samoga. Amen. Sad bi rekao Kenneth Hagin, jeste vi još ovdje ili ste još i doma? A? Dobro, hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Idemo, ovo su bile dvije planirane objave iz poglavlja o proglašavanju evanđelja dušama u nostranu i kako se priprema tlo kroz ljubav i zašto je nužno da ljubav dođe prva, da se oni otvore za primanje svjetlosti. Pa smo rekli nešto što inače crkva ne poznaje, a to je, i to je privid, jer oni misle da je drugačije, da je vjera prva. Vjera nikad nije prva, uvijek je prva ljubav, samo se nekad njima čini dok su u obrnutom redu, jer mogu zamijetiti prvo vjeru, ali čovjek ima vjere koliko ima ljubavi, jer je vjera oživljena kroz ljubav. O, hvala ti moj dobri Isuse. Ona je ništa drugo nego svjetlo ljubavi koju on ima tamo 10 ludih i mudrih djevica iz Mateja 25. poglavlje. Hvala ti Isuse, svjetlo je vjera, ili ti ga svjetlo je istina dok je ulje ljubav. I stoga nitko nema više vjere nego ima ljubav. Amen. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. I zato je uvijek put do toga da se u ljudima pojavi vjera, to jest da oni vide istinu u koju vjeruju, iako oni to ne znaju da vide, jer je to duhovno gledanje, je aktivnost ljubavi. I zato se mi moramo probiti kroz ljubav, da bi se srce otvorilo, da oni mogu primiti istinu evanđelja, donijeti odluku i onda se izbave. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Tako da recimo izjava samo vjera spašava je pogrešna s koje god strane da gledaš. S koje god strane, u samoj suštini te jednadžbe, onda što se tiče velikog plana spasenja i onda što se tiče pisma. Treba razumjeti proces. Jer nitko nema više vjere u sebi od onoga koliko ima ljubavi. I on je pripreman za to kroz ljubav. Ali on ne vidi u toj vjeri ljubav i onda misli da je vjera. I to je dozvoljeno. To je dozvoljeno. Jer je takvo stanje ljudi. To je dozvoljeno, jer je takvo stanje ljudi. Nećemo sad ulaziti u Kajna i Abela, nemamo vremena. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Dobro. Idemo još na jednu objavu i onda smo gotovi s današnjom temom. A ta objava je, ne bi vjerovali, sam Otac nam govori što bi trebali govoriti dušama, to jest kaže Božje obraćanje dušama u onostranu. Znači, on sam im se obraća i daje nam mustru na koji način bi mi trebali pristupiti. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. To je objava broj 8900, iz čega možemo zaključiti, hvala ti Isuse, ne trebamo dugo zaključivati, da je prije nje bilo objavljeno 8899 objava. Hvala ti Isuse. Dakle, Božje obraćanje dušama u onostranu. Ja bi to nazvao ljubavni poziv dušama u onostranu, jer Bog je ljubav. Ja želim govoriti svima onima koji me žele čuti. Tako i mi. Ti proglasi da želiš govoriti, pozovi svih, svima koji te žele čuti, a on će ti poslati one koji te žele, koji te mogu čuti. Ja želim govoriti svima onima koji me žele čuti. Bilo to na zemlji ili u onostranom, koji trebaju znati, evo ga, nešto trebaju znati, da je Spasitelj došao na zemlju za sve ljude kako bi ih iskupio. Ja njima kažem, dođite,
k Isusu Kristu, on vas jedini može izbaviti iz vlasti tame. On je žrtva okajnica za vaše grijehe. O, hvala ti Isus. Dođite pod križ. Hvala ti Isus. To su vrata u kraljevstvo svjetlosti. I već sad kako duh vodi, ali uglavnom do križa. Jer nitko od vas ne može postati blaženo sretan ako mi ne uputite zamolbu za oproštenjem vaših grijeha. Ti to njima moraš reći. Na zemlji i ono strano. Da li što ako ja njemu kažem, on će se naljutiti. Nek se naljuti, sjetit će se kad umre pa će primiti Isusa kad bude patio. Ja nisam nigdje pročitao propovijedajte evanđelje osim ako se ne naljuta. Propovijedajte evanđelje svakom stvorenju osim rodbine. I ako nisu dobre volje, isto nemojte im propovijedati. Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Jeste vi tu ili ste išli doma? Di ste? Jeste vi radosni što mi možemo oslobađati te duše i što imamo evanđelje spasenja i što to radi ovdje u duhovnome? Hvala ti Isuse. Ja očekujem nakon ovog dijela gdje smo govorili o molitvi za umrle, da će se sila molitve iz ekipice prema onostranom pojačati, da će to oslobađati, to se već događa, naravno vidite i sami, da će to još više pojačati silu molitve i još veće oslobađanje, i onda da će se još veći broj svjetlosnih bića skupiti oko nas i da će nas još više obasipati sa svjetlošću, sa spoznajama, sa silom, jer sve to dolazi kroz duhovni svijet. Hvala ti Isuse, posredništvom anđela i svjetlosnih bića koja utječu na nas. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Jer nitko od vas ne može postati blaženo sretan ako mi ne uputite zamolbu za oproštenje vaših grijeha. I prema tome vi ćete najprije trebat priznat mene kao Sina Božjega, u kojemu je Bog osobno postao ljudsko biće kako bi ostvario ovaj čin spasenja. Vi trebate primiti ovo znanje dok ste još na zemlji, tako da kapije u kraljevstvo svjetla mogu biti otvorena za vas. Ako uđete u ono stranu oblast i dalje opterećeni od strane vaše krivnje grijeha, onda ćete trebati naučiti tamo preko zašto bi me trebali priznati u Isusu Kristu. Oni ne znaju zašto. I zato čista istina, zato velika slika. Ljudi ne znaju za razlog za njihov zemaljski život. Oni ne znaju svrhu njihovog života. Mi znamo. Hvala ti Isus. Dobar broj ljudi misli da nisu bolji od životinja, da žive i umiru i da za toga nema ništa. Ni traga, ni pomena. A hvala ti Isuse. Jer bez njega vi ćete lutat uokolo u duhovnoj tami. Bez njega vi ćete biti nesposobni vidjeti ikakvo svjetlo. To su ovi koji su kao bili dobri. Kojima, jel vi znate da on pređe cestu svima? Samo ga oni ne vide, ne žele ga vidjeti, ne žele ga čuti, zanemaruju. Hvala ti Isus. Bez njega će kapije blaženstva ostati zatvorene za vas. Poređeno sa vječnošću, vaše je postojanje na zemlji jednako, jedino kratko, a ipak ovo je vrijeme u potpunosti dovoljno za vas da postignete svjetlo shvaćanja. Unatoč tome, vi trebate vjerovati. A vjerovanje zauzrat, evo ga, ovisi o ljubavi. Onda ćete s lakoćom steći znanje o tome zašto morate priznati Isusa Krista. Ljubav, vjerovanje, znanje ili ti ga svjetlo spoznaje. Hvala ti Isuse.
naučit ćete razumjeti razlog i značenje njegovog čina spasenja i onda ući u kraljevstvo onostranog blistavo prosvjetljene. Za sad još govori ljudima na zemlji. Pa ipak vama ljudima nedostaje ljubavi, baš kao i vjere, s rezultatom da su jedino uvijek nekolicina sposobni ući u kraljevstvo svjetla. Znači, takva je situacija na zemlji, jer se ljubav ohladila, bezakonje razmahalo, Matej 24.12, i onda nema vjere na zemlji, Luka 18.8, i zato nema vjere što su ljudi u neljubavi. Razumijete? I zato svijet ide u propast. Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Dok kapija ostaje zatvoreno drugima, dok ga nisu prepoznali i prihvatili, dok se ne okrenu k njemu za oproštenje njihovih grijeha, koji ih opterećuje i spriječava ih uspeti se. E sad, slušaj sad ovo. Slušajte me. Znači, mi njima trebamo reći, slušajte me. Ja vam donosim divnu, radosnu vijest. Da niti jedan od vas za sad nije izgubljen. Ali moram zahtijevat vašu vjeru u mene i moj čin spasenja, ako ikad želite ostvariti podvig promatranja Boga. Slušajte me kada vam govorim da ste jednom bili stvorena bića koja su otpala od mene, ali koja će se meni iznova povratiti sve dok se tome ne opirete. U kojem slučaju će moj protivnik imati više vlasti nad vama kad se opiru. Ja sam došao na zemlju kako bi slomio njegovu moć i platio otkupnu cijenu za vaše duše. Budući ste ga jednom slijedili vašom vlastitom slobodnom voljom. Moja veća od najveće ljubavi je porazila protivnika, Sotonu. I svi vi trebate izvući koristi od mojeg čina spasenja. Ali vi sami morate željeti pripadat onima za koje sam žrtvovao moj život na križu. Ali vi sami morate željeti pripadat onima za koje sam žrtvovao moj život na križu. Jer ja vas ne mogu iskupiti protiv vaše volje iz robovanja njemu, budući on ima isto pravo na vas, jer ste ga jednom slijedili dobrovoljno. Ti njima jednostavno reci poruku. Jer svaka riječ Božja koja u sebi ima svjetlo ljubave, na njih djeluje ublažujuće za njihovu bol. Hvala ti Isus. Riječi na njih djeluju oživljavajuće, umirujuće, osvjetljavajuće. Hvala ti Isuse. Samo ti njima reci, pročitaj. Uzmi iz Biblije gdje govori o spasenju, uzmi iz objava, imaš dvije knjižice, 38-54, čin spasenja Isusa Krista 1 i 2, uzmi, čitaj u ljubavi i vjeruj. Vjeruj. Međutim, vi ste sposobni sebe osloboditi i opet i iznova ja vas pokušavam obavijestiti o tom koliko je vrlo značajan moj čin spasenja za sve vas. Da trebate u njega vjerovat i da možete sebe osloboditi od tame u kojoj vi ljudi na zemlji, baš kao i vi duše u onostranom sebe pronalazite. I postaćete prosvjetljeni, samo provedite neko vrijeme razmišljajući u svezi najvećeg dobročinitelja kojeg je zemlja ikad nosila. Razmislite o njemu i ne odbacujte ga, jer on jedini vam može donijeti izbavljenje. On jedini uzima vašu krivnju grijeha na sebe ako mu uputite zamolbu za time. Hvala ti Isuse. Ipak bez njega vi nećete nikad pronaći iskupljenje.
Jer čak ako se moja ljubav za vas nikad ne mijenja, ona vas unatoč tome ne može prihvatiti u kraljevstvo svjetla i blaženstva, ako ste opterećeni od strane grijeha. Budući pravednost isto tako pripada savršenstvu, a ova najprije mora biti zadovoljena kako bi se iznova uspostavio zakon vječnog reda. Hoće reći da je Bog savršen u svakom pogledu i da je i ljubav i pravednost, i da on ne može dokinut grijeh bez da grijeh bude ispaštan, to jest bez da se zakon vječnog reda vezano za grijeh ispoštuje. I baš zbog toga, da bi bio savršen u svakom pogledu, on na križu nije zaobišao pravednost, niti je zaobišao grijeh, nego je taj grijeh uzeo na sebe i ispatio ga, da se pravednost ispuni i da ljubav može ponovo izbiti u prvi plan. Hvala ti, Isus. I bez da to duše znaju, oni će ostati opterećeni grijehom, a on ih ne može s grijehom primiti, kao da se grijeh nije dogodio, jer bi onda podržavao grijeh i ne bi bio pravedan. Jel ovo razumijete? Ljudi to moraju znati, kao i duše u onostranom. To je poruka evanđelja. Drugim Korinčanima 5.21, na kraju one misli iz drugih Korinčana 5.18-20. Hvala te. Hvala te, a sve je od Boga. Hvala ti koji nas je pomirio sa sobom u Isusu Kristu, jer Bog je bio u Isusu Kristu i pomirio svijet sa sobom neubrajući im opačina njihovi. Hvala ti i položio u nas što? Hvala ti, Isuse, riječ pomirenja. I zato vas mi zaklinjemo na mjesto Boga, zato vas vi zaklinjemo u ime Krista, pomirite se s Bogom. Jer on koji nije učinio grijeha, Bog ga je učinio grijehom da mi možemo biti, 21. stih, pravednost Božja u Kristu Isus. To vam je cijela poruka. Hvala ti, Isuse. Znači, budući pravednost isto tako pripada savršenstvu, a ova najprije mora biti zadovoljena kako bi se iznova uspostavio zakon vječnog reda u kojem svako biće mora prebivat ako želi sebe iznova sjediniti sa mnom za vječnost. Znači, dušama se mora objasniti zašto pate i zašto će nastaviti patiti i koji je jedini način da prestanu patiti. Jer one pate zbog grijeha i dok se grijeh ne otkloni, oni ne mogu prestati patiti. Ali ga sami ne mogu otkloniti i zato jedan sišao da ga uzme na sebe. I on je ispatio zbog njihovog grijeha i od njih se grijeh otklanja kad oni priznaju žrtvu. I to je evanđelje o spasenju ili radosna vijest. Spasenje od grijeha, izbavljenju iz vlasti tame. Hvala ti, Isuse, i volimo te, Isuse. Prema tome, duboko promišljajte sve ove misli u vašem srcu. Vama je jasno iz ovoga da su kršćani samo oni koji su to spoznali i priznali i prihvatili i koji žive dostojno toga. Drugi nisu. To nije stvar pripadnosti organizacije ili naziva. To je živa stvarnost. Mislim, ti njega moraš spoznat i onda priznat. Jer dok ga nisi spoznao, ne možeš ga priznat. Dok ga nisi spoznao, ne znaš zašto ga trebaš priznat. A da li si ga priznao, vidi se po tvom načinu života, jer je priznavanje povezano sa odlukom za Krista, koja uključuje suživot s Kristom po njegovoj volji. I vidi se po tome da li ljudi žive ili se trude živjeti u njegovoj volji, po njegovom primjeru, da li su ga priznali, da li su ga spoznali. I time da li su i dalje u vlasti tame ili nisu, to jest da li su u vlasti Sotone ili je Krist njihov gospodar. Opet onaj trokut sistem, to vam je jasno da to radi uvijek, kad znaš prirodu stvari. Prema tome, duboko promišljajte sve ove misli u vašem srcu, volimo te, Isuse, i dozvolite sebi biti podučenima i prosvjetljenima, ne mimoilazite izvor iz kojeg možete crpst osvježavajuće piće. Slušajte što želim reći svima onima koji nisu nevoljni obratiti pažnju i žude za više informacija. I svako pitanje
koje vas pokreće će biti odgovorena. Samo ne odbacujte mene koji vam jedini mogu donijeti spasenje. Znači vi možete, vi možete provjeri da li su ljudi spašeni. Kako? Pa samo mi počnete govoriti o Isusu. Jer kad izgovoriš Isus, a sad ću se dignuti, ovo je super. Hvala ti, ovo će biti super. Kad ti izgovoriš Isus, to ljudi ne znaju. Ti si izgovorio u duhu, Otac te spasio. Razumijete, to znači Isus. I ako on to radosno ne prihvaća, jasno vam je da nije spašen. Jel' ovo vi razumijete? To opet na višu razinu. Kad vi kažete Isus, vi to ne znate, ali vi ste nešto izgovorili što je silno važno. I duša prepoznaje kvalitetu koja je oslobođena izgovaranjem tog imena. A ta kvaliteta je, ja sam spašen i izbavljen. I kad ti to čuješ, a duša osjeti, ti se tome raduješ. A vi njima izgovorite, nitko se ne raduje. Što više smeta ih. I time pokazuju da su i dalje u vlasti Sotone koji ne voli čuti ime Isusova, jer mu to otima tu dušu koja se buni. I to vam je mjerilo. Isus je uvijek mjerilo. Jeste ovo razumjeli? Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. I volit ćemo. Sve mogu čuti, samo ne ime Isusova. Sve svece možeš nabrojiti. Mariju. Svako drugo ime, ko što je rekla ova jedna žena u jednoj grupi u Americi protestantskoj iz New Yorka. Ja sam se molila svima, čak i Abrahamu Lincolnu. I jedino se nisam Isusu molila. I Bogu i svima živ. Ja, zašto? Zašto? Meni je Lorenz išao užasno na živce kad je došao. Što on o tom Isusu govori? Ja sam se molila svima, samo Abrahamu Lincolnu sam se molila. A volimo te, samo ne Isus. A volimo te Isus. Vidite, ovo vam je ono kad kaže, mi znamo njegove smicalice da nas Sotona ne nadmudi. Tako kaže, volimo te Isus, drugim Korinčanima, mi smo na svjetlu, mi ga razotkrivamo. On se ne može sakriti od svjetla. Ja znam koji su vlasti tame koji propadaju. Ja znam. Vidim. Znam. A i ti bi mogao znati. Hvala ti Isuse. Tko se ne bi radovao da ga neko izbavi iz tamnice u kojoj bi čamio vječnost? Kome se lice ne bi ozarilo da se spomene ime njegovog dobročinitelja? O, volimo te Isus. Jel' ovo vi razumijete? Hvala ti Isuse, samo ne odbacujte mene koji vam jedini mogu donijeti spasenje, koji mogu promijeniti vaše sadašnje stanje u jedno izuzetno sretno, samo ako mene osobno priznate kao iskupitelja svijeta koji je umro također za vaše grijehe. O, volimo te Isuse. O, volimo te Isuse. O, volimo te Isuse. O, hvala ti Isuse što si ti umro za naše grijehe. Jer ja ne želim da ostanete bijedne. To nije moja volja da vi trebate patiti. Ja vam želim dati vječni život kojeg više nikad zanavijeke ne možete izgubiti. Međutim, ja ne mogu opozvati moj zakon vječnog reda koji zahtijeva od vas da mene osobno, govori Otac, priznate u Isusu Kristu. Mislim, na razini prirode stvari, to je čudesno što vi vidite. Recimo opet, kako možeš poznat kršćane, jesu li ili nisu kršćani, znači navodnici ili ne. Oni ne znaju što se dogodilo na križu, zašto i za koga, i stoga ne znaju na koji način mogu jedino prihvatiti to što se dogodilo na križu.
Na križu je ljubav pružila ruku onima koji su odbili ljubav. I jedini način da se primi ta ruka je kroz ljubav. I primanje te ruke je istoznačno sa suživotom s onima kojima smo pružili ruku. Prema tome, po tome kako žive i s kim žive, vidi se jesu li mu prihvatili ruku. Baš njih briga. Svi oni idu u bezdan. Nazad u tamu, nisu se nikad ni oslobodili od nada. To je živa stvarnost. Ili jesi ili nisi. To nije nazivno, običajno, obredno, preko veze, negdje, nego u srcu. Jesi ili nisi. Doista spoznao, priznao i odlučio se. I odluku potvrdio živim djelima do kraja. Jer samo onaj koji ustraje će dobiti vječan život. E, hvala ti. Nitko od vas ovo nikad nije čuo u ni jednoj crkvi u kojoj ste bili. I nećete nikad čut, osim ako su čuli od mene, pa ponavljaju. Nikad, jer ne znaju. I zato je takvo stanje. Sad ću vam ponoviti. Moraš spoznat njega sebe. Moraš priznat njega sebe. Mislim, ljubav, ne ljubav. Moraš se odlučiti, evo ga, za ljubav. Što znači? Pa ja ću sad se odlučiti za Isusa. To je ljubav, to je jedino ljubav. I ja sam se odlučio za Isusa i ne idem za Isusa. Super si se odlučio. To će ti sigurno pomoći. A? Ide Isus tamo, on ide vam. Ja sam Isusa. Isuse, volim te. O, hvala ti, Isuse. O, hvala. I gledam da oni pjevaju pjesmicu. Pa tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. I onda tu odluku, spoznaja, priznanje i odluka, ti moraš dokazat životom u skladu s tom odlukom za njega kao gospodara kojemu služiš po njegovoj volji živeći ljubav koju on pokazao. Amen. I to jedino je kršćanstvo i mi to trebamo proglasiti svima ovdje i tamo. Ko što vidite da ja činim. Hvala ti Isusa i volimo te Isusa. Hvala ti Isusa i volimo te Isusa. Oni znaju sve pjesmice na pamet. Jeste primijetili? Ja ne znam nijedno. Mislim, ovu znam koju sam sam napisao. Hvala ti. Još najbolje da tu ne znam. A, volimo te Isusa. Hvala ti Isuse. A, volimo te Isuse. Znači, moj zakon vječnog reda zahtjeva od vas da mene osobno priznate u Isusu Kristu. Budući se vaš prošli grijeh sastao od činjenice da ste mi vi zanijekali ovo priznavanje. I da vi stoga morate kompletno, dobrovoljno, iznova, otvoreno priznat mene. Koji sam postao vidljivi Bog za vas u ljudskom biću Isusa. I koji ću to ostati za cijelu vječnost. Ovome da je postao vidljivi Bog za nas u Isusu i da će to ostati za cijelu vječnost i koji odnos moram imati prema tome na seminar koji slijedi u Kutine. U svrhu čega revidiramo knjižicu broj 16, zadnju koju treba revidirati od 7 knjižica o Isusu. Isus jest Krist. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Amen. E, samo još jednu kratku, nećemo čitati cijelu objavu. Hvala ti Isuse. Samo još dio objave, pa zaključujemo ovu cijelu pod temu. A to je, iz poglavlja sreća i zahvalnost iskupljenih duša, imamo dio objave, ne bi vjerovali, sreća i zahvalnost iskupljenih duša. Na kraju cijele ove priče, kad smo mi njih izbavili u ime Isusa Krista i po riječi, onda ide sreća i zahvalnost. Ne ide li to i na zemlje? O, hvala ti Isuse. Sa je objava 6423. A vi sami zaključite što to znači. Sa jednim prebogatim i preobilnim osjećajem, slušao, sa jednim prebogatim i preobilnim osjećajem zahvalnosti sam hvaljen i slavljen od strane duša koje su bile izbavljene od njihovih patnji,
Mislim, da tebe Isus izbavi, hvala ti Isuse, ti bi njega hvalio i slavio prebogato i preobilato. Ali nisi izbavljen, zato ga ne hvališ i ne slaviš, jer to ide automatski. Koje su bile izbavljene od njihovih patnji kroz ljubavlju ispunjeno zauzimanje, koje su shvatile da bi se one, zahvaljujući njihovoj slaboj volji, bile nesposobne osloboditi same. I koje su bile sposobne osnažiti njihovu volju kroz milosrdnu ljubav ljudi na zemlji. Koji su zatim, znači osnažiti volju kroz našu ljubav i onda osnaženi, uputili zamolbu mene, Otac, u Isusu Kristu, te sam ih naknadno bio uzdigao iz bezdana. Zbog toga one žele izraziti njihovu sreću dajući svu svoju ljubav onome koji ih je izbavio. Ko ja, recimo? Ja sam primjer. Jer vi ovdje nećete čut nikad hvala ti Isus o nikome ništa osim o Isusu. A ovima koje spomenem samo zato što su o Isusu na pravi način govorili i djelovali s njim u skladu. Ali ovdje Isus sve u svemu, jedini hvaljen i slavljen, jedini uzvesivan, njemu ide svalj. Zašto? Pa evo sad je rekao. Ti ne možeš drugačije. Kad ti primiš tog Duha Svetog Božje ljubavi po Kristu Isusu, taj Duh Sveti Božje ljubavi u tebe ne može ništa drugo nego slaviti Isusa. Jer Isus je utjelovljenje i dokaz te ljubavi. I On slavi njega podudarnost. Nema drugačije. Kad dođe On, Duh Sveti, On će proslavljati mene i ne može drugoga proslavljati. Ivan 16:14. Zbog toga one žele izraziti njihovu sreću dajući svu svoju ljubav onome koji ih je izbavio, pazi, i ne umarajući se nikad od pohvala i zahvala upućenih njemu. Ti vidiš tu kvalitetu. Hvala ti se. Evo, ja sam danas rekao, morat ću to uvesti u specijalnu, znači to su kao specijalna oprema za specijalne jedinice ekipice, pored Tave i Fotića, znači da se vrag može slikati frigat. Hvala ti Isuse. Mi ćemo uvesti štipalice, da se svako malo uštipnemo, da vidimo ili sanjamo ili smo mi već u raju. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ti si u pobjedi u Isusu, ti si dobra. Ti si ispunjen. Ti si u svjetlo. Tebi nije teško. Hvala ti Isuse, to je dobro stanje. Ti si jako dobro uporedbi s onim kako si bio. Ti to moraš zamijetiti. Ti znaš ko ti je to napravio. Ti ne možeš a njemu ne zahvaliti. Ti ga ne možeš a ne pohvaliti. Ti ga ne možeš a ne uzvisiti. To su prirode stvari. I sad zamisli kad takve svjetlosne ratnike budeš imao uza se. Evo, Dominik ima već jednu štipalicu. O, hvala ti Isuse. To će biti posebna štipalica. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ljubav, pazi. Zbog toga one žele izraziti njihovu sreću dajući svu svoju ljubav onome koji ih je izbavio i ne umarajući se nikad do pohvala i zahvala upućenih njemu. Zato ja ne podnosim one njihove naučene hvale. Oni su naučili, pročitali, zamisli to. Zamisli, voliš nekoga doista, ne nužno partner, ali voliš nekoga i sad mu dođeš i onda mu naučeno govoriš. Pa on misli da si nenormalan. To treba i spontano. Oni onako naučeno ga hvale. A hvala ti Isus. Ili dižu ruke, misli da će im to pomoći. Dizanje ruku se događa automatski. Hvala ti Isuse. Ali to naučeno sve nešto, što je to? I onda se čude što nisu dobro. To ide automatski.
Jel tako ili nije tako? Hvala ti Isuse. Pa ide automatski kad ti majstor dođe doma i popravi nešto, pa kažeš hvala majstore, jeste li za kavicu? Ne moraš naučeno govoriti. Ti kad primiš nešto, automatski ide iz tebe, jel tako? Vidi, to ide. I ako ne ide automatski, nisi primio. Život, kako on ide na pjesma? Neka ti život, kako on ide? Bude hvala. Dalje. Da, neka ti život moj, o Bože, bude hvala. Hvala, moj život. Koga ti služiš? Hvala ti Isus. Hvala ti Isus. Hvala ti Isus. Zapili smo nove rečenice, ali nema. Zbog toga one žele izraziti njihovu sreću, dajući svu svoju ljubav onome koji ih je izbavio i ne umarajući se nikad od pohvala i zahvala upućenih njemu. Što vi stalno zahvaljujete Isusu? Bolje ti je pitanje zašto? Jer kad bi razumio zašto, onda ne bi pitao takvo pitanje. Glupo. Hvala ti. Zašto? Za sve. Za sve. Za svaki udisaj, izdisaj. Za svaki osmijeh. Za mir. Za život. Hvala ti. Za sve. Kaže tamo u psalmu 34.1, kaže David, hvala ti Isuse. Ja ću slavit Gospoda u svako doba i pohvale njemu neće nikad silazit s mojih usana. O, hvala ti Isuse i volimo te Isuse. O, hvala ti Isuse i volimo te. Jel tako ili nije tako? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Nikad. Opet smo zapeli. Zbog toga one žele izraziti njihovu sreću, dajući, kako izražavaju sreću? Dajući svu svoju ljubav onome koji ih je izbavio. I ne umarajući se nikad od pohvala i zahvala upućenih njemu. One žele učiniti isto, pomažući također neiskupljenim dušama, za koje znaju kako venu u tame. Pomoć neiskupljenim dušama, za koje znaju kako venu u tami, ostvariti isto blaženstvo. Jer ljubav je takve prirode da želi dati drugome ono što ona ima. I ja vidim što mi ti daješ i znam da ništa nemaš. Jer to važi pozitivno, ne, što imam to ti dajem. Nula Isusa. Jel tako ili nije tako? One žele dati isto. Ljubavlju ispunjena pomoć ljudi na zemlji olakšava tim dušama ako one mogu primiti od ljudi što njima samima hitno treba kako bi to dali nesretnim dušama. Znači prime da bi dali i na taj način oni napreduju. Oni sami moraju primiti svjetlo kako bi bili sposobni pustiti da svjetlo zablista. A oni uvijek mogu primiti svjetlo kad je od strane Boga zračeno u vječnost. Hvala ti Isuse. Gdje god je ovo svjetlo primljeno, gdje god su posude sebe otvorile, u koje svjetlo Božje ljubavi može utjecat, tamo su lokacije svjetla i snage. Mi to nazivamo svjetlosne lokacije, koje su okružene nebrojenim dušama koje potražuju svjetlo. Evo ti ga. A stupanj zrelosti svake duše, stupanj ljubavi i stupanj žudnje određuje koliko će puno svjetla pritjecat svakoj duši. Ipak svaka duša čezne povećati ovu količinu dajući i predavajući ga dalje neprestano. To je jedini način kako ćeš ga povećati. I ovo sve raste unutra i van i nastavit će rast jer ja dajem sve što primim. I ako oko tebe ne raste, to je zato što ne daješ ništa. Nego to što ti je dao da bi dao, koliko god da ti je dao, a nešto ti je dao,
jer nikome nije ništa ne dao. Hvala ti Isuse. Nisi dao. Hvala ti Isuse, nego si zakopa i zato nemaš. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Jednom kad je duša primila svjetlo, pazi, ona ne može drugačije nego ga želi predat dalje. Jer ovo svjetlo je snaga koju duša može iskoristiti. Amen. Ovdje ćemo stat i ovime završavamo našu podtemu molitve za umrle. Do sad smo prošli sljedeće teme. Sila za kupakao, molitva za duše neiskupljenih u onostranom i dotaknuli smo se čistilišta. Sutra ćemo, ako duh ne bude drugačije vodio, obraditi jednu lažnu doktrinu koju do sad nismo obradili, a to je doktrina o snu duše. To je lažna doktrina i štetna je za one koji u nju vjeruju, a mi ćemo sutra pokazati zašto. Hvala ti Isuse, volimo te Isuse, volit ćemo te još više. Amen.